Evo, možemo započeti. Poštovani poljoprivrednici, čitatelji i gledatelji Agrokluba, dobrodošli na online konferenciju Digitalna poljoprivreda koju organiziraju Agroklub i Agrivi. Ja sam Leticija Hrenković i bit ću moderator ovog događaja koji se izravno prenosi i na Facebooku Agrokluba. Digitalizacija je priča o budućnosti koju možemo graditi već danas. Brzina i kvaliteta razvoja poljoprivrednih gospodarstava, ali i nacionalne poljoprivrede, više nego ikada prije, ovise o uvođenju digitalnih tehnologija. Istovremeno, Europska unija uvodi zeleni plan, set politika za koji će se gotovo polovica europskog novca poljoprivrednicima isplaćivati za uporabu zelenih tehnologija, onih koje štite okoliš, a oslanjaju se na digitalizaciju. Tako će i prihod poljoprivrednika izravno ovisiti o tome koliko su spremni prihvatiti alate i načine budućnosti. Kako će izgledati proizvodnja hrane? Koje promjene možemo očekivati i planiramo li digitalnu transformaciju hrvatske poljoprivrede, teme su o kojima ćemo raspravljati danas s nekima od ključnih ljudi iz domaćeg agrara. S njima ćemo diskutirati smjer razvoja i digitalizacije hrvatske poljoprivredne iz proizvodnog, regulatornog, znanstvenog i tehnološkog pogleda. Pa pozdravljam našeg prvog panelistu, gospodina Zdravka Tušeka, državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede, zaduženog za programiranje i usmjeravanje europskih sredstava u novom financijskom razdoblju. Poštovanje, dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i svima koji nas prate putem digitalnih platformi. Naš sljedeći panelist je Matija Žulj, osnivač i direktor tvrtke Agrivi, globalne agrotehnološke tvrtke s vizijom da promijeni način proizvodnje hrane i pozitivno utječe na milijardu ljudi. Matija je i sam posadio plantažu borovnica kako bi saznao s kojim se izazovima poljoprivrednici danas susreću u svakodnevnoj proizvodnji. Matija, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svima. Pozdravljam gospodina Andreja Dejana, izvršnog direktora Fortenova grupe za poljoprivredu i predsjednika uprave Belja. Ovaj magistar veterine i nositelj MBA diplome karijeru je započeo u multinacionalnoj kompaniji Bayer, gdje je vodio prodaju i marketing za jugoistočnu Europu te bio direktor veterinarskih lijekova Bayerove kompanije u Meksiku. Poštovanje gospodine Dejan. Poštovanje, pozdrav vama i vašim i našim pratiteljima na ovoga mrežama koje ovoga... hvala. Iz Osijeka nam se pridružuju izvanredni profesor, doktor znanosti Ivan Plaščak, predstojnik Zavoda za poljoprivrednu tehniku i obnovljive izvore energije na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti u Osijeku. Bavi se geoinformacijskim tehnologijama u poljoprivredi i zaštiti okoliša, navigacijskim satelitskim sustavima, daljinskim istraživanjima i digitalnom kartografijom. Profesore, dobar dan. Hvala lijepo na pozivu, dobar dan svima. I naš posljednji panelist je gospodin Pavle Marić, voditelj prodaje tvrtke Irković DOO, ekskluzivnog zastupnika za Trimble, lidera na tržištu u primjeni navigacijskih uređaja u poljoprivredi. Dobar dan vama i svim vašim sugovornicima. Hvala lijepa. Dragi gledatelji, vi koji ste se registrirali preko Zooma, možete izravno sudjelovati u današnjoj konferenciji i postavljati pitanja za naše goste putem četa. Pozdravljam i sve one koji nas prate na Facebooku Agrokluba. I prije nego krenemo s prvim setom pitanja, zamolit ću sve paneliste uvodno da kratko odgovore na jedno pitanje koje zbog nedostatka radne snage i robotizacije naprednih zemalja sve češće se postavlja među poljoprivrednicima i u Hrvatskoj. A to je, hoće li roboti zamijeniti poljoprivrednike? Gospodine Žulj, što vi mislite o tome? Pa u nekom trenutku sigurno hoće do neke razine. Zamijenit će održivanje manualnih poslova gdje danas nedostaje radne snage i ja mislim da se tome vesele svi koji pokušavaju naći dovoljnu radnu snagu. Tako da mislim da je to trend, a za misaone poslove ćemo još pričekati. Tako je. Gospodine Marić, koje je vaše mišljenje o tome? Pa slično kao i gospodina Žulja, još uvijek ljudski faktor je izuzetno bitan u upravljanju samih strojeva i još uvijek je nezamjenjiv na današnji dan.
gospodine Dejan? Pa mislim da prije svega trebamo izgraditi nove poljoprivrednike koji će moći odgovoriti izazovima takvih novih tehnologija i koji će onda biti u mogućnosti upravljati ne samo sa tom umjetnom inteligencijom i svim ostalim robotima, dronovima, što nam se danas već pomalo pokazuju na tržištu, nego mislim da je ono što će biti jako važno u svemu da ljudi jednostavno budu svjesni toga da je poanta svega da proizvedemo što više i što kvalitetniju hranu i da onda samim time možemo i te životinske i biljne proteine plasirati na tržište. Mislim da je to poanta svega i poljoprivrednici, ako im se stvore kvalitetni i dobri uvjeti, oni će itekako biti zainteresirani za nove tehnologije. To je nešto neminovno, to je nešto što dolazi, kao što je jedan traktor bio otkriće u početkom 20. stoljeća, tako isto mislim da ta umjetna inteligencija, roboti i sve ono što nam dolazi, da će to promijeniti kompletno proizvodnju poljoprivrednu i naravno profil ljudi koji se s tim bave. Znači, ne trebamo strahovati od robota. Profesore, što vi kažete? Rekli ste kratko, znači hoće li u potpunosti zamijeniti, mislim da ne, ali hoće li promijeniti način na koji radimo, već jesu. Jer ne znam koliko javno zna, vjerojatno zna, da na velikom broju poljoprivrednih površina, kako otvorenih, tako i zatvorenim prostorima, roboti su već svakodnevna pojava u Hrvatskoj. No? Samo malo se o tome govori, ali svaki moderni traktor je jedna vrsta robota. Tako da već u velikom segmentu jesu zauzeli dio na tržištu, a ne vidim baš da je previše ljudi ostalo bez posla ako nisu to oni kao tako odlučili. Mislim da trebamo samo na neki način njih preusmjeriti, ljude govorim. Uglavnom, strah je neopravdan. To smo zaključili. Profesore, vi ste na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti i bavite se preciznom poljoprivredom, mehanizacijom, dronovima. Što nam možete reći? Koji su izravni efekti korištenja geoinformacijskih tehnologija u poljoprivredi i zaštiti okoliša? Pa, znate kako, profesore, od početka krenu podijeliti nešto na nešto. Ja. Geoinformacijske tehnologije u stvari ubrajaju se u njih geoinformacije, geoinformatika i GIS. A to su te tri stvari u pravilu koje mi studentima svakodnevno predajemo, govorimo i naši studenti danas sutra će biti spremni za rješavanje ovih izazova koji će se susresti na polju. Ono što bih ja istaknuo kao ključne stvari, koje oni efekte, znači ta geoinformatika, što sve, znači od dizajnskih istraživanja, primjene GIS-a, to sve što imaju kao ključni efekt, odnosno rezultat u polju, to su ove osnovne stvari o kojima već velika većina javnosti zna i govori. To je povećanje produktivnosti, odnosno proizvodnje i smanjenje troškova, učinkovitije upravljanje resursima, ali i rast kvalitete hrane i pomak proizvodnje na proizvodnju proizvoda više vrijednosti. Znači, to je ono stvari na čemu geoinformacijske tehnologije rade. Nadalje, primjenu svega onoga što smo do sada imali, govorimo o inputima kao što su sjeme, gnojivo, zaštitna sredstva, ljudski rad, potrošnja goriva, mazive, znači sve inpute svesti na najmanju moguću mjeru, a ono što treba biti da bi se normalno razvijala i rasla, smanjiti na točno određenu lokaciju. Znači, možemo podnosno reći biljci pristupati kao pojedincu, kao pojedinoj biljci, a ne kao nekakvom usjevu na nekakvoj površini od 1, 2, 3, 5 ili 10 ili više hektara. Evo, to je nekako ključno. Šta je tu geoinformatijske tehnologije mogu rano napraviti u području poljoprivrede. I da ne govorim onda ako pristupite tako, naravno da se smanjuje negativan utjecaj na okoliš, za koji znamo da je industrijska ili visoka tehnološka poljoprivreda jako, jako velik, loš utjecaj na okoliš. I koji je praktički u prvom planu poljoprivredne politike Europske unije u novom programskom razdoblju. Gospodine Tušek, poljoprivrednici već godinama podnose zahtjeve za potporu elektronički temeljem podataka iz digitalne evidencije zemljišnih parcela. Lani je Ministarstvo poljoprivrede uvelo i elektroničku poljoprivrednu iskaznicu s digitalnim certifikatom. Koliko OPG-ova danas samostalno preda svoj zahtjev online, odnosno koliko ih koristi ove digitalne alate koji su im na raspolaganju? Zvuk, ne čujemo vas, državni tajniče. Moja isprika, evo, još jednom. Okay. Evo, kao što ste rekli,
Ministarstvo poljoprivrede je tijekom prošle godine krenulo sa uspostavom sustava, odnosno dodjele digitalne iskaznice kojom će se omogućiti poljoprivrednim proizvođačima da više ne šalju dokumentaciju u ministarstvu, agenciju za plaćanje i sve ostale institucije u domeni ministarstva papirnato, već da to rade digitalno. Sustavi koji dopuštaju, odnosno koji primaju takve mogućnosti su, je prije svega Agronet sustav agencije za plaćanja, a u izradi je i čitav niz drugih sustava koji će omogućiti da poljoprivrednici sve ono što naprave, što komuniciraju prema Ministarstvu poljoprivrede, potpišu digitalno tom karticom. Danas, kad govorimo o potporama i zahtjevima za potpore, koji su prvi korak prema tome, negdje oko 30% poljoprivrednih proizvođača to već radi samostalno. Od ove godine će se moći to raditi isključivo potpisivanje digitalno, bez slanja papira u agenciju za plaćanje, a uvjereni smo da ćemo tijekom ove godine još preostale 2/3 poljoprivrednih proizvođača i opskrbiti tom karticom, jer oni postepeno to preuzimaju od agencije za plaćanja i u konačnici da koriste benefite ovog sustava. Znači, paperless sustav je nešto na čemu mi u Ministarstvu poljoprivrede inzistiramo. Čemu stremite, da. A koji su planovi ministarstva u smislu daljnje digitalizacije? Kada će sve biti online? Kada ćemo moći bez pošte? E sad, to je izuzetno veliko i kompleksno pitanje. Ono što mogu reći da Ministarstvo poljoprivrede sa pratećim institucijama izuzetno puno radi na tome. Upravo sam u Osijeku završio jednu prezentaciju u kojem sam pričao zajedno sa poljoprivrednim proizvođačima, odnosno sa grupacijom proizvođača u poljoprivredi Hrvatske gospodarske komore, predstavljajući projekt koji smo zamislili kao digitalna transformacija poljoprivrede, a koji Ministarstvo poljoprivrede je prijavilo u Nacionalni plan za obnovu i oporavak. Naime, taj projekt se sastoji od tri komponente. Prva komponenta se sastoji od digitalizacije poljoprivrede, gdje ćemo sve usluge, kao što su ove koje sam prethodno spominjao, digitalizirati i omogućiti da poljoprivrednici imaju one-stop shop, znači da rade sve na jednom mjestu i da na neki način jednim ulaskom u digitalni svijet ministarstva i pratećih institucija doslovce sve mogu rješavati digitalno. Druga tema je vezana uz pametnu poljoprivredu, gdje ćemo omogućiti korištenje svih postojećih baza podataka kako u ministarstvu, tako u ostalih tijela državne uprave na jednom mjestu, kako bi se mogli razvijati i servisi i usluge u tom segmentu, kako bi naši savjetodavci, bili oni državni ili privatni, mogli kvalitetnije raditi svoj posao, razmjenjivati informacije o inovacijama i prenositi znanje. I treća stvar koja se odnosi je pitanje sljedivosti poljoprivredne proizvodnje, gdje želimo na neki način sve poljoprivredne proizvode koje imaju dodatnu vrijednost, koje imaju dodatnu oznaku, osigurati i povjerenje potrošača kroz dokazivanje sljedivosti. Mislite na zaštićene proizvode ili općenito na... Mislim na sve proizvode koji su zaštićeni na, kako na nacionalnoj, tako i na europskoj razini, a koje se proizvode u Hrvatskoj. Gospodine Dejan, izvršni ste direktor za poljoprivredu jedne od najvećih kompanija u jugoistočnoj Europi za proizvodnju hrane i pića. S 20.000 hektara oranica i 25 farmi, najveća ste agrokompanija u Hrvatskoj, a time očito nosite i veliki potencijal razvoja. Koje su ambicije Fortenova grupe kada je riječ o primjeni digitalnih tehnologija u poljoprivrednoj proizvodnji? Pa naše ambicije su vrlo jasne. Znači, mi želimo proizvesti što kvalitetniju sirovinu, ne samo za naše farme, nego isto tako i za tržište. I smatram da su naše ambicije i velike, jer mi moramo biti taj lider koji će povući za sobom naše današnje kooperante i zajedno sa njima razviti jedne puno bolje i kvalitetnije odnose i također postati oslonac budućeg razvoja poljoprivrede. Znači, tu je naša odgovornost. Mi kad pričamo o digitalnoj poljoprivredi i o svemu ovome, znači, neko mora to ponijeti na leđima, neko mora biti taj koji će pomoći drugima koji nemaju tolike mogućnosti. Znači, već sada ako gledamo u mnogim segmentima, mi surađujemo, znači mi imamo preko 700 kooperanata. Tako da s te strane smatram da već sada radimo jako puno i evo baš ću vam dati jedan primjer. Jučer sam isto imao razgovor sa jednom gospođom kolegicom veterinarkom koja će obići naše
kooperante u proizvodnji mlijeka i koji na svaki drugi način želi pomoći da proizvedu što više i što kvalitetnije u današnjim uvjetima u kakvima jesu. Da bi mi neke stvari promijenili, da bi krenuli u taj dio priče digitalnih tehnologija, mi moramo i promijeniti jednu percepciju što je to poljoprivrednik i što je to poljoprivredna proizvodnja. Mi moramo znati koji je to benchmark u toj našoj, nazovimo, industriji i koji su to ljudi koji se ozbiljno s tim bave i žele baviti i stvoriti uvjete i ne uvijek očekivati da će nam sve država dati, nego i tako, trebamo se osloniti i na ovakve sustave kao što je naš sustav, kao što je Belje. Znači mi sada ako gledamo, ono što je meni vrlo važno je razmišljati o održivom razvoju. Znači kad pričamo o digitalnoj tehnologiji, onda pričamo o nekakvom održivom razvoju. Pričamo o tome da i sa solarnim elektranama koje se nalaze na krovovima naših farmi, pričamo o stajskom gnojivu koji pohranjujemo onda na ta naša polja i koristimo za prihranu, govorimo o nekakvom sustavu navodnjavanja i govorimo o nekakvom upravljanju centralnom gdje, da budem realan, u nekakvoj budućnosti očekujem da ćemo imati mlade ljude, tehnologe koji će sjediti kao u nekakvim, ajmo ih nazvati, prostorijama gdje se upravlja sa dronovima, gdje će oni zajedno sa svim onim znanjima i sa svim tim novim tehnologijama naravno pomoći nam da postižemo nekakve vrhunske rezultate. Znači više nekakav savjetodavni dio, više nekakav dio gdje ta u stvari tehnologija dolazi do izražaja. Ja smatram da je samodostatnost isto tako jedna tema kad razgovaramo i o digitalnim tehnologijama u našoj poljoprivrednoj proizvodnji. Nama mora biti jasno da mi moramo proizvesti dovoljno hrane za svoje potrebe. To danas nije slučaj, isključivo koliko mi je poznato, imamo taj rezultat po pitanju pšenice i kukuruza, u svim drugim našim kulturama imamo velikih problema. I moramo ljude zainteresirati da se uključe u tu cijelu priču. To ja mislim da je onaj najvažniji zadatak i zato pozdravljam, na primjer, i toliko sam ono, u nekim stvarima se našao sa Matijom i sa njegovim idejama, jer smatram da upravo taj dio priče je zainteresirati ljude, mlade ljude, da vide u tome interes, da ostanu u toj našoj lijepoj zemlji i da napravimo nekakav iskorak. A mi kao jedna velika kompanija smo ti koji ćemo biti oslonac i koji će im pomoći u nekakvom startu. Ne treba nas se uvijek doživljavati kao nekakve velike neprirodne sustave koji otimaju malima i žive na leđima nekih drugih. Mislim da to nije to. Pogledajte Poljsku, pogledajte ove neke druge zemlje koje su ovakve velike sustave iskoristile da postanu što konkurentni, što bolji i da njihovi poljoprivrednici isto tako naprave taj kvalitativni iskorak na nivou ne samo Europske unije, nego i cijelog svijeta. Eto. Spomenuli ste da se ne treba uvijek oslanjati na državne novce. Kako danas financirate taj digitalni segment razvoja u Belju? Pa upravo sa tom dodanom vrijednošću koju stvaramo. Znači mi kao sustav imamo svoj plan investicija. Naravno svaki taj plan mora imati za sebe nekakvu studiju koja na kraju cijele priče daje pozitivan rezultat. To je svima jasno, bili vi mali ili veliki, znači nije stvar u tome da imate samo nekakve strategije, nego te strategije trebate i provoditi. Ono što je meni jako važno je da kad god imamo takvu strategiju, imam i prave ljude koji će stati iza toga i tu neku dobru pozitivnu energiju koja će ih onda voditi u pravom smjeru i naravno dovoljno i onih iskusnih, znači koji će im dati pravi smjer. Znači sredstva sigurno da postoje, ovo je nešto što je neminovno, a sad je na nama kako ćemo to znati najkvalitetnije preusmjeriti u dobre rezultate. I u kojem vremenu? Pa u vremenu, gledajte, ja ću vam reći iskreno, vrijeme je tu, mislim da profesor sa fakulteta je jako dobro to opisao, gledajte, to je već sve oko nas. Mi samo ne radimo veliku reklamu od toga, dosta smo još uvijek skromni, što nam inače nije, ne služi na čast, jer ja mislim da bi trebali puno više pozitivno govoriti o toj našoj poljoprivredi i upravo u tom smislu i ovaj vaš program danas, odnosno je nešto što ide u prilog tome da nemamo vječito nekakve jadikovke, nego da smo, da krećemo u nekakvom pozitivnom smjeru i da govorimo o pozitivnim primjerima.
Da, slažem se s vama. Gospodine Žulj, vi ste vlasnik globalne agrotehnološke tvrtke Agrivi, europskog lidera u segmentu tržišta farm management softvera. Rastete iz godine u godinu, privlačite brojne ulagače. Na kojim tržištima ste danas najaktivniji i gdje je Hrvatska u odnosu na ostale? Hvala na pitanju. Pa što se tiče naših tržišta gdje smo aktivni, nama je srednja istočna Europa negdje područje gdje smo najviše aktivni jer je oko nas, znači od Poljske do Rumunjske imamo i otvorene urede osim u Zagrebu gdje zapošljavamo 35 naših mladih domaćih stručnjaka koji izgrađuju sve što radimo globalno i u Poljskoj i Rumunjskoj imamo prodajni tim i još imamo internacionalni prodajni tim. Raste nam dosta baza kupaca u Americi, na američkom tržištu i to velikih ozbiljnih kupaca. A evo, primjerice, jučer sam baš ono stavio potpis na ugovor 1400 hektara tropskog voća u Peru, imamo u Mjanmaru sa proizvođačkim organizacijama koje upravljaju sa 4000 malih, onih smallholder, zbilja malih poljoprivrednika. Tako da imamo raznolikih primjera diljem svijeta, doslovno na svakom kontinentu imamo kupce. Izvrsno. A u Hrvatskoj? U Hrvatskoj imamo popriličan broj kupaca među profesionalnim proizvođačima i to ovisno sada o različitim veličinama. I to je onaj dio koji već par sugovornika reklo. S jedne strane trebamo biti ponosni na one primjere naših proizvođača koji su zbilja napredni i trebamo ih više promovirati, koji će pokazati, napraviti iskorak da se može, da koju vrijednost donose platforme, ne samo od toga, platforma je alat, ona je podrška odlučivanju. Znači, to nije da bi koristili platformu samo radi sebe, ona zbilja mora napraviti dodatnu vrijednost, uštediti vrijeme. Mi imamo kupce koji su certificirani pod Global Gapom ili nekim drugim standardom i onda umjesto da provode dane kreirajući izvještaje za certifikaciju, kad neko dođe klikne i dobije u klik miša sve izvještaje ili kod donošenja odluka za zaštitu, za nadzor satelitskim putem, da ne moramo obilaziti sam polja. Znači, različiti segmenti gdje danas naši poljoprivrednici zaista koriste kako bi pravovremeno donesli odluke. A ono što je gospodin Dejan super adresirao je u principu isplativost, povrat. Mi vidimo da ulaganja u sustave poput našeg se vraćaju već u prvoj godini. Ovisno sada od kulture do kulture gdje se proizvodi, trošak ulaganja u digitalne tehnologije, recimo u našu platformu je od 1% godišnjih troškova do par posto godišnjih troškova. To nije sad nešto značajno, a ako uzmemo samo da kriva odluka u zaštiti može uništiti cijelu proizvodnju. Više od toga, to znači sa samo jednom odlukom smo mi već ispravno uštedili i napravili povrat. Tako da trebamo puno više pričati o benefitima koje donosi digitalizacija kroz odlučivanje, profesionalizaciju i ukupno povećanje i lokalne samodostatnosti, kvalitete hrane koju jedemo, sljedivosti i svega skupa. I informirati poljoprivrednike o primjerima dobre prakse prije svega, da ljudi vide od kuda krenu. Gospodine Marić, predstavnik ste tvrtke koja je zastupnik mehanizacije i strojeva za preciznu poljoprivredu, odnosno navigaciju i autopilot sustave. Kupuju li hrvatski poljoprivrednici modernu tehnologiju i kakav je njihov interes općenito i za što konkretno? Pa gledajte ovako, ova vaša web konferencija je hvale vrijedna. Ovo što je gospodin Andrej Dejan napomenuo, mi se ne reklamiramo toliko na taj način, međutim izuzetno smo ponosni na cijeli naš tim i na posao koji trenutno radimo na bazi istočne Hrvatske, s tim da smo mi ekskluzivni zastupnik Trimbla za cijelu Republiku Hrvatsku što se tiče poljoprivrednih sustava. Ja vam moram napomenuti da možda čak malo naših poljoprivrednika zna da u krugu 100 km, recimo 150 km zračne linije od našeg sjedišta u Koškoj trenutno radi između 90 i 120 autopilota koji će krenuti ovo proljeće u sjetvu. Da sve češće imamo upite za kontrolama sekcija na sijačicama, na rasipačima, da naši poljoprivrednici sve češće kupuju takve sijačice i gledaju gdje svaku kunu mogu uštediti i što više u konačnici zaraditi, zbog toga i rade.
Tako da, evo, tvrtka Jerković je, ja mislim, ako se ne varam, lider na tržištu sa razvojem svojih baznih stanica, svoje mreže baznih stanica koje nude puno kvalitetnije signale našim poljoprivrednicima. Ta mreža baznih stanica ima već određeni broj pretplatnika koje opslužujemo, tako da na taj način mogu reći da naši poljoprivrednici, ja bih rekao, drže korak sa nekim evropskim trendovima, da svake godine se mi u jednu ruku možda čak i začudimo koja količina upita prema nama dolazi, i to su sve složeni upiti. Kako spojiti traktor sa sijačicom, traktor sa rasipačem, kako u povrću spojiti autopilote, easy pilote, koji su to benefiti, što njima to donosi. Tako da ja bih rekao da naši poljoprivrednici drže jako, jako dobar korak u primjeni te precizne poljoprivrede na terenu, i ne bih rekao čak u ovom trenutku da je to nešto što nas u budućnosti čeka, nego je to stvarno nešto na čemu mi na današnji dan radimo, operativni smo i oni te tehnologije koriste u jako, jako velikoj mjeri. S tim da, naravno, ti sustavi, mi u suradnji sa Poljoprivrednim fakultetom u Osijeku pokušavamo raditi na tome da naše partnere i njihove rukovaoce tih poljoprivrednih strojeva educiramo na koji način maksimalno iskoristiti sve benefite primjene, ajmo reći, te precizne poljoprivrede. Izvrsno, to su dobre brojke i vjerujem da ćete ići i prema boljim podacima u budućnosti. Evo, ja bih posjetila sve sudionike konferencije da mogu postavljati pitanja putem četa. Ako želite adresirati vaše pitanje na određenog panelistu, molim vas, stavite i njegovo ime. Profesore Plašjak, FAZOS sve češće daje podršku inovativnim projektima u poljoprivredi koji se odnose na digitalne sustave koji će olakšati rad poljoprivrednicima. O kakvim se konkretno projektima radi? Na što se oni odnose? U stvari, projekti su vezani za pilot projekte, istraživanje, odnosno isprobavanje onoga što sve piše u nekoj specifikaciji proizvoda je. Normalno da mi sebi ne umišljamo da smo pametniji, veći i sposobniji od proizvođača poljoprivredne opreme, da neko krivo ne shvati. Ali ako govorimo o daljinskim istraživanjima, primjeni dronova, satelita, odnosno bespilotnih letjelica i satelita, odnosno interpretaciji tih snimaka, koje su kao takve vrlo složene, i danas nije problem položiti, kupiti dron, položiti za pilota i odraditi let i snimanje, međutim ono drugo je problem, interpretirati snimku na pravi način. Podaci koje možete proći na internetu u pravilu su podaci koji se koriste diljem svijeta. Koliko sam ja uspio pronaći u Hrvatskoj istraživanja na području interpretacije snimaka dobivenih daljinskih istraživanja, nema puno. U pravilu je to ono što smo mi radili. U stvari, mi podatke koji su stvari na terenu uspoređujemo sa podacima koje dobijemo u daljinskim istraživanjima. Kako bi mogli reći da u budućnosti za tu površinu, let koji ćete odraditi ili snimak satelita koji ćete odraditi sutra, za mjesec, tjedan dana, za godinu, ako promatramo neku količinu, ne znam, NDVI nekakav, neki vegetacijski indeks, količinu stresa uvjetovana manjkom vlage ili evapotranspiraciju ili sve ono što se stvari može promatrati daljinskim istraživanjem, znači da kalibriramo instrumente i kažem da to u stvari je tako na ovaj ili onaj način na našim površinu. Pitali ste mi u stvari za projekt odgovora na ovaj način upravo zato što svaki naš mali pilot projekt i istraživanje je provedeno sa pojedinim studentom koji kod nas studiraju, završavaju 3+2 petrogodišnji studij poljoprivrede, smjera mehanizacije, i oni su tu obuku na neki način prošli kroz program kakav je. Jedan od najvećih projekata s kojim bi se htio pohvaliti ispred fakulteta je u stvari od ove godine, znači od 2021. jesen, kreće prvi studij na engleskom jeziku ICT u poljoprivrednim znanostima, gdje će studenti koji upisuju diplomski studij, znači 2 godine nakon završene prve 3 godine, iz cijelog svijeta su pozvani, bit će raspisan natječaj, moći čuti upravo ono o čemu mi danas ovdje pričamo. Kako, na koji način primijeniti digitalne tehnologije u poljoprivredi. Ono što bih ja htio naglasiti, možda ću malo otići od vašeg pitanja, ali mislim da
da bi ostvario celu priču koju smo danas pokrenuli nekako uvezali. Ono što je ključno je da svoj dio u toj digitalnoj transformaciji mora odraditi svaki sektor za sebe. Kao i privatni proizvođač, mali, srednji, veliki, kao prodavač poljoprivredne opreme, kao netko ko se bavi razvojem alata i softvera, kao i ekipa koja se bavi legislativom, zakonima, menadžerskom kompletu, znači poljoprivrede, svako dodari svoj dio. Ono što je trenutno problem u našoj državi je u stvari ljudi koji nisu čuli ili su čuli, a nije jasno što je to digitalna transformacija, što je to uvođenje digitalije u poljoprivredu, smatraju ako budu imali računalo ili mobitel da će riješiti svoj problem. Znači, evo konkretno, kao što je rekao gospodin Žuljnjaka, platforma, ona poboljšava i pomaže veliki broj operacija donosi uštedu. Međutim, problem kod samih poljoprivrednika, vjerujem da su oni ti koji će vjerojatno pratiti današnji sastanak, taj što oni moraju znati da bi u svoju proizvodnju implementirali napredne alate. Napredne alate, ne samo alate, nego korištenje precizne sjetve, sadnje, gnojidbe i ostalog, mora imati poljoprivrednu tehniku koja odgovara tom. Naravno da ne mogu koristiti tehniku koju su do sada, ako imaju zastarjelu, koristiti. Tu je naglasak, znači, na poljoprivrednim, trgovcima poljoprivrednom mehanizacijom, i tu je naglasak opet na državi koja će neki način da li subvencionirati ili nekim drugim alatom pomoći njima u nabavki te opreme. Nećemo govoriti o tome da je to nešto što štedi novac, vrijeme, što smanjuju cijenu okolja, što smo zaključili. Međutim, to je taj tu problem. Druga stvar je količina dostupnih informacija. Drago mi je što je gospodin Tušek rekao da će u dogledno vrijeme biti dostupna baza podataka svime čime se nadam država, odnosno ministarstvo, raspolaže, pa će i nama znanstvenicima kao i našim studentima, pa tako i poljoprivrednicima pomoći u realizaciji nekakvih svojih poslova. Međutim, ono što želim naglasiti, i tu tražimo vezu i sponu, da ljudi moraju proći obuku. Znači, obuku u smislu ono minimalnu obuku, da oni znaju što je to. Znači, nećemo njih učiti kako nekakav algoritam radi ili kako se to prebacuje iz A u B, nego treba ljudi naučiti kako da on koji gumbiš da stisne da bi dobio nekakav rezultat. E, upravo ono na tom tragu, recite. Ono što želim samo još kratko, neću onda više, situacija koliko smo mi poznati na terenu je sljedeće. Oni koji i primjenju nekakav vid daljinskih istraženja, to je taj novi pojam, to je digitalna transformacija, ona je vrlo bitan u poljoprivredi, je u situaciji da od nekakve firme koja se bavi daljinskim istraženjima prodaje nekakvu opremu, da li su to dronovi ili slično, prodavam letjelicu, nauči vas ili vi sami naučite s njom odletjeti, odradite snimanje, da li ono u realnom vremenu ili s nekakvim odgodom, podaci se šalju u nekakvu firmu koja je u pravilu izvan Hrvatske, odradi analizu podataka i vraća taj podatak nazad. Da ni jednim trenutkom, nogom, nikad nije kročio na taj teren, nije stvarno vidjela šta je taj tzv. Ground data, odnosno podatak koji je na terenu. Tako da je tu ta nekakva naša, ajmo reći, znanost i pomoć državi da mi odradimo kalibraciju tih podataka koje stigla i naučimo poljoprivrednike, ono koji se misle koristiti digitalnim tehnologijama, kako to na najjednostavniji i najispravniji način to učiniti. E, hvala. Hvala vam, profesor. Oko toga ide projekti vezani kompletno, znači istraživanja, mogućnosti i razmišljaja, odnosno sjeti, odnosno uzgoja određenih kultura, to će vjerojatno biti kasnije tema racionalizacije, pa bi tamo nešto išlo. Evo, baš na tom tragu te vaše misli da nije dovoljan samo kompjuter, pitanje za gospodina Žulja. Što jedan OPG, mali OPG, na primjer, mora imati doma da bi koristio vaš sustav? Konkretno za naš sustav je softver. Tako da, prije svega, znači, ako gledamo digitalizaciju poljoprivrede, ona je jako široka i obuhvaća od različitih softverskih alata do različitih hardverskih alata i same mehanizacije koja se veže uz preciznu poljoprivredu i odradu. Vezano uz softverski alat poput našeg, konkretno naš sustav, poljoprivrednik treba imati računalo. Znači, konkretno treba imati računalo za start. Ono što je jako bitno, tu postoji jako širok set mogućnosti. E sad, ono što, kako mi pokušavamo donositi vrijednost našim korisnicima je prvo već, kad su se registrirali u našu platformu i rekli, ok, ovo su naša polja i uzgajamo te kulture,
koju vrijednost mi već tada možemo donositi poljoprivrednicima. Znači, već tada mi njima donosimo za svako polje vremenske uvjete detaljne sa preko 10 varijabli agronomski koje su bitne, alarme, da li će biti mraza, da li će biti ledene tuče, donosimo alarme za bolesti štetnike točno na temelju kulture i predviđanja vremenskih uvjeta, satelitske snimke i to je sve što se prikuplja automatski. Bez da sam ja više išta kao korisnik trebao unest nego reći ovo je polje, ovo je kultura koju uzgajam. Mm-hmm. Onda ako idemo dalje, ako unosim neke stvari, pratim što sam radio, kako sam radio, na kraju mi možemo doći do doslovno, mene je jedna kila krumpira na tom polju koštala Košta toliko. Mm-hmm. Znači, i točno jasna profitabilnost po kulturi, po polju, po sorti, što god. Tako da, sve ovisi o samom korištenju platforme, koliko ko želi dubinski koristiti, krenuti je vrlo lako. Znači, doslovno reći na kojim poljima šta koristim, šta uzgajamo i već je krenut vrijednost za kupce. A koliko su podaci koje prikupi vaš softver i dalje odašilje sigurni? I mogu li oni biti zapravo, mogu li nestati ljudskom pogreškom? Ne, znači ono što je jako bitno, upravo prednost platforme poput naše koja se nalazi u oblaku, znači je ta da vi ništa ne instalirate. Znači vi možete svoje računalo, neko vam ga ukrade, pokvari se, što god, podaci ne nestaju. Podaci su uvijek spremljeni na sigurnom mjestu u kojima ima pristup isključivo poljoprivrednik i ti podaci se ne dijele zapravo prema nikome drugome, odnosno sva pravila privatnosti dijeljenja podataka su regulirana Europskom unijom sa GDPR-om i svim politikama, tako da podaci su kao da su na računalu kod nekoga spremljeni, onako zaštićeni s jedne strane, s druge strane sigurni, jer šta god da se dogodi, oni su i dalje tu. Poljoprivreda u oblacima, zvuči obećavajuće. Gospodine Tušek, razvijate sustav za nadzor poljoprivredne proizvodnje monitoring, o tome se već ranije govorilo. Riječ je o sustavu koji će potpore vezati isključivo uz utvrđenu poljoprivrednu aktivnost određenog poljoprivrednika i to primjenom satelitskih snimki, dronova i geotagiranih fotografija. Hoće li to omogućiti bolju kontrolu trošenja poticaja? Znamo da je danas po europskoj regulativi kontrola na terenu zapravo obuhvaća samo 5% korisnika potpora. Što će taj sustav promijeniti? Evo, važno je reći da ove stvari koje su ovdje kolege spomenuli, da Ministarstvo poljoprivrede, konkretnije Agencija za plaćanja, provodi već dugi niz godina. Znači, daljinska istraživanja kao model za kontrolu korištenja potpora se koriste od 2013. godine kao normalna stvar i zapravo kontrola na terenu se zapravo radi daljinskim putem. Ono što ste vi spomenuli je pitanje monitoringa, a to je zapravo jedna tehnologija i princip koji zapravo donosi nova poljoprivredna politika i novi na neki način modeli i metode kako bi zapravo trebalo koristiti ove napredne tehnologije i na neki način omogućiti efikasnije i konkretnije racionalnije trošenje financijskih sredstava potpore. Sustav monitoringa trebao bi zapravo omogućiti prije svega administraciji, a onda i samim poljoprivrednicima da im kroz više slojeva satelitskih snimaka koje dolaze sa Sentinel i Copernicus sustava prate promjene na razini doslovce jedne parcele i u slučaju kada sustav ustanovi da određena parcela nema ili ima određenih promjena, uspoređuje s podacima koje je zapravo poljoprivrednik prijavio i rekao da obavlja određene aktivnosti na toj parceli, da mu automatski signalizira da ima potencijalni problem. Taj problem on može riješiti na način da mijenja podatke u ARKOD sustavu itd. Naravno da bi taj sustav u buduće perspektivi treba omogućiti da doslovce sam sustav prati podatke i da on sam izračunava na neki način određuje za koju površinu, za koju poljoprivrednu djelatnost, a hvala Bogu svi interpretacijski ključevi i tehnologije to danas omogućavaju, može odrediti jasno koliko će tko dobiti potpore za koju vrstu proizvodnje. Ono što je važno spomenuti... Recite slobodno, pitajte. Može i odrediti koje kulture može uopće prijaviti na jedinstvenom zahtjevu. Apsolutno. Znači, sustav doslovce dobiva u određenom periodu kartografske snimke, satelitske snimke, prema određenim algoritmima koji su razrađeni, a
Evo, naša agencija za plaćanje je sudjelovala u određenim pilot projektima, a od ove godine će monitoring služiti već u testnoj fazi, ali za kontrolu, za ozbiljno, već u jednoj županiji, gradi se konkretno u Vukovarsko-srijemskoj županiji, tako da očekujemo u narednim godinama da će ovo postati normalna praksa. Na taj način prije svega upozoravamo na vrijeme one koji podnose zahtjeve. Nešto ne učini, korigira, onda ostaje, dobiva nekakvu sankciju, ostaje bez dijela novaca ili... Mm-hmm. Ali sustav monitoringa zapravo poljoprivrednika rano upozorava kad je već on potencijalno u problemu da mora neke stvari promijeniti. Da mora promijeniti podatke, da mora neke određene aktivnosti napraviti itd. itd. Na taj način pomažemo i poljoprivredniku, konačnici i administraciji, a sve zajedno efikasnije i konkretnije, puno bolje koristimo financijska sredstva koja su na raspolaganju. Ali je preduvjet da poljoprivrednik koristi Agronet, dakle da se sam uključuje u sustav, podnosi zahtjev, jel tako? To zapravo ne može niko drugi umjesto njega napraviti. Naravno, u ovom trenutku da, u buduće će to biti jednim dijelom automatizmu kroz sam sustav. Uh-huh. A možemo li prava na potpore vezati za razinu digitalizacije, odnosno nagraditi, na primjer, one naprednije i potaknuti na ubrzavanje procesa transformacije poljoprivrede? A ja bih htio spomenuti da je čitav niz natječaja koje je provodila Agencija za plaćanje u proteklim godinama, a plan je to raditi i dalje i u buduće, na način da poljoprivredni proizvođači koji investiraju u digitalne tehnologije, koji digitaliziraju svoje poslovanje, koji nabavljaju opremu kao što su ovdje naši sugovornici danas govorili, nove sustave za autopilote, navigacije, čitav niz softvera na neki način su nagrađeni već u startu kod dobivanja većeg broja bodova na natječajima, samim time dobivaju mogućnost da financiraju takve modernije, efikasnije, bolje sustave i na taj način ih potičemo da to rade i dalje. Ono što je svakako važno spomenuti je da budući strateški plan, a posebice i ovo prelazni period u ovoj sljedećoj godini gdje dobivamo određena financijska sredstva iz EURI sredstava, znači govori se o 201 milijun eura za poljoprivredne proizvođače, isključivo mora biti više od 55% namijenjen mladim poljoprivrednicima koji ulažu u digitalne tehnologije, koji ulažu u inovacije i upravo je tu prostor za ovakve stvari o kojima danas pričamo. A hoće li možda kroz program ruralnog razvoja za novo programsko razdoblje biti uveden nekakav poseban tip operacija samo za digitalizaciju, isključivo za digitalizaciju, a ne vezano kao što je sad uz određene mjere pa za dodatne bodove? U ovom trenutku nemamo tako nešto u planu. Ono što moram reći da je pitanje digitalizacije, uvođenje inovacija i takvog principa, znači jedno horizontalno pitanje u strateškom planu, tako da ćemo pokušati u više intervencija, konkretno i u investicija i konkretnim interveniranju, omogućiti da poljoprivrednici, oni koji idu u takve investicije, a to je još uvijek opcionalno, znači opcija za onaj ko to želi, moći investirati u takve nove tehnologije. Profesore, nešto ste htjeli reći? Ako samo mogu nešto iz prakse dodati. A evo tu je kolega Pavle Marić koji će vrlo vjerojatno to potvrditi. Situacija, ovo što je gospodin Tuše govorio vezano za dodatne bodove na natječajima kroz program ruralnog razvoja i kupovinu strojeva, opreme i tako dalje, upravo je tu problem što poljoprivrednici u nekoj kupu stroj nisu upoznati što oni s tim uređajem mogu, što njima znači, ali su ga navodili da će i kupili su ga na kraju krajeva uz tu opremu koju su nabavljali, upravo da bi dobili nekakav veći broj bodova. Sad, to je nešto složenije, ali da vas ne zamaram previše, rezultat je da taj stroj, nekakva navigacija, nekakva bazna stanica ili nešto koju su kupili da bi dobili veći broj bodova, dan danas stoji negdje u nekom ormaru i ne koristi se. Pozdravljam ovako razmišljanje ministarstva, vlade i ekipe od gore koji kroje nekakvu politiku, međutim, podsjećam da je kroz 9 općih ciljeva zajedničke poljoprivredne politike od 2020. pa idućih 10 godina, horizontalni cilj modernizacija, da pročitam, sektora poticanja korištenja i širenja znanja, inovacija, digitalizacijom poljoprivrede i ruralnih krajeva, te poticanje njihove primjene na horizontalnoj razini, pa da se ne zamaram s ovih 9 ostalih, predlažem da neki
vrlo pametan i brz način napraviti da se ta kupovina opreme, odnosno implementacija digitalnih tehnologija na neki način omogući poljoprivrednicima. Znamo njihove godine, znamo njihov stupanj obrazovanja, to smo već čuli na milion mjesta i kroz milion novinskih članaka, nećemo više o tome, međutim sve više mladih, ovo što je kolega Žulj rekao, želi ostati ovdje, znaju o čemu se ovdje radi, međutim dajte im mogućnost da kupe strojeve, da nabave zemlju, da krenu s tom digitalnom transformacijom hrvatske poljoprivrede. E, hvala. Hvala profesore. Gospodine Dejan, smatrate li da će biti potrebno regulirati digitalizaciju u poljoprivredi? Mislim da da, isto kao i svim drugim sferama društva. Znači, za naše hrvatsko društvo u cjelini važno je sačuvati, razviti taj naš ruralni prostor i osigurati samodostatnost u proizvodnji hrane. A prema podacima iz Nacionalne razvojne strategije do 2030. godine naša vlada namjerava posvetiti posebnu pozornost digitalizaciji tih svakodnevnih procesa i razvoju tog digitalnog društva i unapređenju zakonodavnog okvira koji je uvijek baza i temelj svega, kojim bi se regulirale upotrebe i privatnost svih tih podataka koji su važni za digitalnu poljoprivredu. Tako da s te strane smatram da je kao sastavni dio tog jednog projekta trebamo imati povjerenja u vladu da će oni to regulirati kao i u drugim zemljama. Ali ja bi se, mislim da vratio bi se mrvicu natrag što se tiče ovog zadnjeg pitanja. I mislim da je jako važno što mi uopće želimo postići sa digitalnom transformacijom i digitalnom poljoprivrednom proizvodnjom. Znači, što je to naš cilj? To je ono što mi moramo definirati, ne samo nabrajati i pratiti nešto što nam dolazi iz Europske unije, nego vidjeti što mi danas, i mislim da je tu jako dobro spomenuo profesor Plaščak, znači mi imamo to što imamo s obzirom na stupanj obrazovanja i neke sve druge faktore koji utječu na naše ljude u području poljoprivrede. Ipak smatram da moramo tim ljudima pomoći, moramo izgraditi taj profil, digitalni profil budućnosti koji mi želimo postići. Da li je to samo sljedljivost hrane, da li je to samo dostatnost, da li je to održivi razvoj, što mi želimo sa tim postići, i onda kad se tu usaglasimo svi, onda to trebamo početi graditi. Jer tu je i visoko pojasni brzi internet, tu ima jako puno stvari koje mi moramo odraditi. Lijepo je spominjati i pričati o nekakvim računalima, ali evo ja ću vam dati jedan vrlo blagi primjer. Znači, mi imamo preko 120 traktorista na Belju, od toga ih je 40 sa uvjetima za privremenu mirovinu, shvaćate. Mi moramo stvoriti sustave koji će ne samo tim našim ljudima, nego isto tako i našim poljoprivrednicima stvoriti sustave koji će biti jednostavni za korištenje. Znači, zašto svi vole nekakav iPhone, svi vole taj plug and play sustav, znači ljudi vole što manje tipkati, a što više toga da bude automatizirano. Znači, to su neke stvari gdje ja vidim da bi mi trebali prvo regulirati ne samo taj zakonodavni dio koji je vrlo važan i koji je nekakav okvir da ne bi došlo do zlouporabe podataka, ali smatram da mi trebamo prije svega odrediti koji je to profil i što mi želimo postići sa našom digitalnom transformacijom i onda ju razviti u nekakvim koracima koji će svake 2-3 godine, ajmo reći, postaviti nekakav cilj koji možemo dosegnuti sa onim znanjima i sa onim stupnjom tehnologije i praćenjem tehnologije od strane tih krajnjih korisnika koji se može postići. Jer ako ćemo samo kupovati opremu i pričati o tome da smo mi u nekakvoj digitalnoj transformaciji, da pratimo europske i svjetske trendove, a to neće pratiti onaj bazni čovjek na terenu, i ne moramo biti mladi, ja znam i ljude i sa 50 godina koji itekako su ludi za tehnologijom. Dobro, nema veze što imam 50, ali hoću reći tu negdje, mislim da se i na te ljude treba bazirati i za njih isto tako izgraditi sustave da oni mogu to pratiti. Da li je to i savjetodavna služba, koliko u tom segmentu država može pomoći, evo tu na primjer smatram da je potrebna pomoć države, da se educiraju ti ljudi, da im se stvarno pomogne da se dalje razvijaju. Obuka. Nadam se da nisam uzeo previše prostora. Ne, niste, otvorena je rasprava, slobodno razgovaramo. Recite, gospodine Dejan, hoće li se ta digitalizacija koju vi provodite u vašoj tvrtki, i sami ste ranije spomenuli kooperante, hoće li se ona primjenjivati samo za vašu grupaciju ili će uključivati kooperante u smislu razvoja novih, većih kooperantskih mreža temeljenih na digitalnim servisima i alatima?
Pa gledajte, kooperanti naravno su jedna baza, ali ja smatram i ono što sam na početku rekao i tu mislim da i fakultet i sve te naše institucije se trebaju uključiti u taj proces. Nije sad stvar u tome da mi isključivo se samo vežemo na kooperante. Mislim da moramo dignuti cijeli taj prostor, mislim da moramo ljudima omogućiti da dođu do tih alata, kao što smo im omogućili da dođu danas do mobitela i do nekakvih drugih tehnologija, ali to trebamo raditi postupno. Ne možemo to raditi preko noći, niti nekakvim dekretima i depešama, nego jednostavno trebamo jako dobro analizirati cijeli taj proces razvoja i vidjeti kako će se to provesti. Znači, svi moraju biti uključeni u to i gledajte, ljudi na selu, koliko god mnogi to misle da oni nisu u stanju pratiti neke stvari, mislim da su oni itekako već naprijed. Oni svi znaju koja je trenutno cijena na ne znam kojem paritetu i pšenice i kukuruza. U krajnjem slučaju tu je i unuk, tu je i cijela ekipa je tu u igri. Prema tome, to oni koji to žive, oni to žele i budite uvjereni da smo mi svi u stvari se trebamo pretvoriti u jednu veliku mrežu kooperanata koji će stvoriti od ove zemlje ono što treba biti, a to je ta jedna zelena i plava poveznica magistrala. I magistrala kako god. Mislim da su ceste već dobrim dijelom napravljene, mislim da sad samo treba povezati ne apartmane, nego povezati te naše proizvode sa ovim krajnjim korisnicima, turistima i svima ostalim. Znači, to je to. Ja sam vam za to da se mi svi uključimo i da se ne vežemo samo na kooperante, nego da dižemo sve one koji se žele uključiti u takav jedan projekt. Mislim da to treba biti jedan projekt koji će nositi lokalna zajednica, županija i to treba izaći baš iz tog dijela. A mi možemo biti tu oslona zajedno sa ljudima poput Matije, poput u ovom slučaju i Pavla i fakulteta i instituta i naravno država je tu da nam stvori uvjete da možemo u tim uvjetima svi imati jednake startne osnove. Eto, to je ono što je po meni najvažnije. Ništa drugo. Vi osobno imate veliko međunarodno iskustvo, radili ste u Europi i Americi. Gdje je danas Fortenova grupa u smislu tehnološke konkurencije s drugim globalnim igračima? Pa gledajte, nije tu kod nas problem tehnologije. Znači, tehnologiju imamo, pitanje vam je tržišta, uređenosti tržišta, stanja svijesti, nekakvog nasljeđa i svega ostalog. Ali ono što vam ja mogu reći da globalni igrači u tom segmentu poljoprivrede se vrlo usko specijaliziraju, to su ogromne površine, to su ogromna tržišta na koje oni plasiraju svoje proizvode. I gledajte jednu malu zemlju kao što je Kostarika, kad bi vidjeli njihova polja banana, da ne ulazim u to da jedan Meksiko hrani kompletno cijelu Sjevernu Ameriku i to znači i SAD, isto tako i Kanadu sa svojim povrćem. Znači, ljudi su otišli naprijed i ta moderna tehnologija koja postoji tjera vas naravno tržište, tjeraju vas potrošači da budete što bolji, što kvalitetni. I zato je važan ovaj dio i digitalizacije, zato je važno da se zna što proizvodimo, kako proizvodimo, važna je sljedljivost hrane. Znači, oni su puno dalje otišli u tom segmentu i ono što je važno, na tim tržištima vi imate svjetske velike igrače. Znači, imate nekakve Driscolle, imate znači, najveće proizvođače voća, povrća. Vi znate da iza toga stoji sustav kontrole. Znači, sve to što mi pokušavamo i što radimo je na tom, ja bih rekao, na pravom smo putu, samo naravno tu treba jako, jako još puno da mi to dostignemo. Znači, mi koji smo veliki sustavi, mi smo ti koji smo dosta blizu tih takvih igrača, ali, kažem, ako gledamo realno u svinjogojstvu, ako gledamo realno u proizvodnji mlijeka, mi smo tu jako blizu ili smo čak jednaki kao i oni, ali onda je tu problem nekakvog tržišta i problem je svega onoga što u stvari nije totalno sređeno, gdje mi u stvari ne možemo postići nekakve cijene ili nekakvu tu količinu proizvodnje koju oni postižu tamo i onda su oni mnogo konkurentni. Ja bih vam rekao jednu stvar koja je mene fascinirala. Jedna Nizozemska vam ima poljoprivrednog atašea u ambasadi u Meksiku koji prati Meksiko i cijelu Centralnu Ameriku i ta osoba je vrhunski stručnjak, agronom, koji obilazi sve njih, koji u stvari pomaže i prati u stvari gdje je otišla sve ta tehnologija i gleda gdje su prilike za tu njihovu
uvjetno rečeno malu Nizozemsku, kada usporedite s Meksikom koji ima 129 miliona ljudi i ogromnu površinu, znači oni su našli tu svoj interes. Mi trebamo puno više gledati, moramo puno više pratiti, moramo malo izaći iz tih naših okvira, ne hodati na ekskurzije, nego stvarno ozbiljno vidjeti koji su to dijelovi ovoga proizvodnje gdje mi možemo nešto napraviti i onda se na to fokusirati. Svi su se oni usko specijalizirali. Znači, nema više nekoga ko radi sve i to jednostavno je igra velikih brojki, ali ono što bi vam ja rekao, sve što sam ja vidio vani, vidio sam i kod nas, kod određenih ljudi koji su se tome posvetili, digli se na jedan vrhunski nivo i smatram da se može. I u proizvodnji maslina i maslinovog ulja ja vam mogu reći da stvarno naša grupacija Agrolaguna radi čuda. Mislim da vina koje proizvodimo su isto tako vrhunska. Možete ih staviti uz bok bilo kojem vinu iz Čilea ili iz Francuske ili iz Italije. Znači, mi smo postigli ono što smo postigli. Jedino što smo mali i tu je jedan problem i što mi u stvari ne prihvaćamo tu taj nekakav uspjeh, taj nekakav vrhunski rezultat, nego uvijek gledamo to s nekim podozrenjem. I tu taj dio moramo se promijeniti. Ali smatram da kad generalno gledamo bez inovacija i implementacije inovacija u proizvodnji, da ćemo zaostati. I zato i mi u svom nekakvom strateškom planu imamo dosta toga za implementirati, uložiti, da bi pratili korak sa onim najboljima i najvećim. Vratimo se na mehanizaciju. Gospodine Marić, poljoprivrednici u prosjeku u Hrvatskoj imaju vrlo male površine zemljišta, između 5 i 7 hektara. Je li baš svima isplativo uvesti skupu tehnologiju? Pa ja, jedan osvrt na ovaj razgovor svih kolega koji su razgovarali je jedna riječ koja nam se provlači cijelo vrijeme, to je edukacija, edukacija, edukacija i povezivanje velikih korporacija, znanosti i nas koji prodajemo tu poljoprivrednu mehanizaciju. Aktivno radimo na tome i bez obzira koliko vi imate napredan stroj, koliko god taj kombajn ima kapacitet, bez obzira koliko je skupa ta navigacija, vi ne možete maksimum toga iskoristiti ako niste educirani. Ovo što je gospodin Andrej Dejan rekao je da u tom nekom zimskom periodu naš tim pokušava educirati primjenu te poljoprivredne i digitalne tehnike u suradnji sa Poljoprivrednim fakultetom iz Osijeka i cijeli naš tim organizira edukaciju u zimskom periodu kako bi oni bili što operativniji i što više iskoristili maksimum od tehnologije koju su oni kupili. Na nekom plastičnom primjeru kako bi ja vama objasnio je sljedeće. Ako vi kupite osnovni model navigacije što najčešće naše poljoprivrednike zanima, na 25 hektara taka jedna navigacija vam košta možda nekih 10.000 kuna plus PDV. A ako vi u osnovnom jednom prohodu predsjetvene prihrane primjenjujete to na način da ne radite odokativnom metodom, nego pratite kako vas ta osnovni model navigacije navodi, vi ćete doći do toga da će vama ostati u prikolici paleta i po gnjojiva. E sad, svaki od naših tih poljoprivrednika može preračunati šta to znači na 25, 50, 75 ili 100 hektara, tako da dolazimo do jako brze isplativosti tog jednog navigacijskog uređaja, gdje vi praktički na 50 hektara u predsjetvenoj prihrani otplaćujete taj uređaj, a sve ostalo su benefiti. S tim da ne računamo utrošene sate rada rukovaoca, radne sate stroja, gorivo i sve ostalo što je u konačnici potrebno da bi vi taj posao odradili. Ovo je samo znači paleta i pognojiva koja ostaje u prikolici sa uređajem od 10.000 kuna plus PDV. Plastično da objasnim. Evo, ako mogu ja nešto vezano, da se naslonim na Pavleta. Ovo upravo što je Pavle rekao, sad više ni ne pamtim, mislim da je 2014. i 2015. radili smo jedno pilot istraživanje, jedan diplomski rad studenti odradili na jednom gospodarstvu tu u susjedstvu. Čovjek inače ima 500 hektara zemlje, uzeli smo pokusnu ili testnu plohu 1 hektar i baš ovo što je Pavle rekao,
ajmo najosnovniji tip navigacije gdje nemate plaćanja dodatnih signala, preciznosti 4 cm, 2, ovo, ono, sve što kad poljoprivrednici ispričaju pa se oni izgube. Znači ono maltene, nećemo reći mobitel i tu navigaciju, ali nekakvu navigaciju koja košta te neke novce koje je Pavle rekao. Tad je koštalo nešto više, kako vrijeme prolazi koštuje nešto manje. I odradili smo pokusno osnovne obrade. Ili osnovne dopunske obrade, nešto kompliciranije vezan za se. Znači tu je bila osnovna obrada ili oranje, bilo je tanjuranje, drljanje. I sad mislim da smo s tim završili i kad smo odradili količinu, radili smo sa i bez navigacije, dobili smo da je preko 30% površine u stvari dva put gašeno. Da to pojednostavimo, znači vozio se čovjek dva puta nepotrebno. E sad ovo što je Pavle rekao, u tih 30% površine, znači vi ste dva puta trošili se 30% više sredstava, jeste li radili sa mineralnim gnojivom, organskim gnojivom, sjetvom i sve ostalo. Ono što je zaključak, da osim ovoga što špara nekom materijalu ili inputima, ne ograničava se da li je dan ili je noć, da li je magla ili nije, a poljoprivreda, osim te neke, znači nije na prvom mjestu da li je nešto skupo ili jeftino kad trebate uložiti, nego u koje vrijeme, znači ona je vezana agrotehničkim rokom i u vama je izuzetno bitno da u nekim agrotehničkim rokom kad je sjetva ili žetva, taj stroj bude ispravljen da svoj posao odradi u što kraćem roku, što kvalitetnije naravno. Znači svi koji se bavimo nekakvom poljoprivredom, osim što govorimo o njoj, koji smo bili nekad u polju, znamo da kad traktor ili nekakav stroj stane, više ne pitaš pošto to košta popravak, nego da daj što prije. E sad upravo, digitalna transformacija je vrlo široka, digitalna tehnologija je vrlo široka, u okviru toga su i sustavi koje prate same traktore, predviđene nekakve kvarove, kombajni sustav, znači to je toliko širok pojam o kojem bi mogli mi tu razgovarati danima. Ali zaista ovo vrlo kratko rečeno, problematika koja se trenutno provlači je da je nedostatak alata i infrastruktura, ne u smislu mi imamo, odnosno recimo Belje ima najnapredniju tehnologiju koju danas možete vidjeti u Europi. Ne favoriziram Belje, nego govorim zašto smo tu kod njih i stvarno s njima surađujemo dosta. Problem je da smo neadekvatno znanje i obučenost ljudi koji s njima rukuju, nedostatak koordiniranja između agencija koja savjetuju te poljoprivrednike, prevelik naglasak na tehnološkom porastu, a premali na korištenju, to je ono što sam rekao. Znači, mi možemo kupiti nekakav stroj u kojem prospektu piše da on radi to, a da li to radi naša zemlja, to je upitno. Zatim tu su ograničenje i zakonski propisi razno razni koje bi trebalo doraditi i odnosno nedostatak, odnosno javna dostupnost podataka, baza podataka, odnosno takozvanih živih karata. Ili ok, karta kakva je, da li ona živa, da li vi kao poljoprivrednik, odnosno neko se nije možete po njoj raditi ili ne, to je ono što treba nam odraditi, onaj menadžerski dio države, da nam omogući pristup kako nama znanstvenim institucijama, tako i poljoprivrednicima pristup tim podacima. Zašto bi radili duplo ako ne moramo, svi smo mi to sve skupa platili. Jel? Tako da je nekakva naglasa u stvari opet na tehnologije koje su prisutne i koje jesu, kako bi što maksimalnije i što bolje iskoristiti. Na tragu ove vaše misli o dijeljenju informacija, evo pitanje iz publike, postavila ga je doktorica znanosti Dragica Šalomon sa Agronomskog fakulteta iz Zagreba. Postavlja ga prvenstveno Ministarstvu poljoprivrede i kaže da AI, ML platforme, strategije kao i digitalne tehnologije u obliku alata u doticaju s hranom su jako žedne podataka. Koja je podatkovna strategija Ministarstva poljoprivrede? Koliko smo spremni koristiti aplikacije za podršku proizvođačima? Koliko smo spremni sudjelovati, doprinijeti, ali i koristiti europski poljoprivredni podatkovni prostor? Evo, državni tajniče, možete li se vi referirati? Pa naravno, ja sam već jednim dijelom na ovo pitanje odgovorio u startu kad sam govorio o projektima koje planiramo financirati iz Nacionalnog plana za oporavak i sve ono što radimo u Ministarstvu poljoprivrede. Upravo podaci, baze podataka, sve inovacije, sva znanja. Ovdje kada govorimo o tome što bi sve trebalo staviti na jedno mjesto i što bi sve trebalo koristiti da imamo svi isti pristup znanju i informacijama, onda moramo razgovarati upravo o tome. Znači, tko financira određene podatke, a financiraju ih, znamo jako dobro, porezni obveznici, da bi ih ministarstvo, agencije, fakulteti, instituti i svi oni ostali na neki način napravili.
Ono što je pitanje budućnosti, a to je Agriculture Knowledge and Innovation System, kao AKIS, jedna platforma, odnosno što je od nove perspektive postao standard, da svaka zemlja članica EU u svojem strateškom planu, a mi ga upravo sada radimo za buduće programsko razdoblje, mora definirati ko su imaoci podataka, ko su imaoci baza podataka, baza znanja, bilo čega što ima veze sa inovacijom i sa onim što može doprinijeti napretku i razvoju poljoprivrede. Ono što smo bilježili u prošlosti, često puta smo imali situacije da smo financirali i baze podataka i baze znanja, da smo financirali razno razne i istraživačke i znanstvene projekte koji često puta su bili onda više struko naplaćivani određenim korisnicima. Pa je tako Fortenova ili neka druga tvrtka morala plaćati nešto što su već platili porezni obveznici, što su isto tako morali plaćati negdje drugdje neki drugi poljoprivredni proizvođači. Upravo ovaj AKIS sustav je taj koji treba omogućiti na jednom mjestu svi zajedno razmjenjujemo informacije, podatke i da ih stavimo dostupno svim onima kojima su one potrebne da bi poljoprivreda se mogla brže, efikasnije i bolje razvijati. A zašto mi nemamo danas online registar OPG-ova? Stoji u zakonu o OPG-ima da će podaci biti javni. Zašto ga nemamo još uvijek? To je sad poprilično kompleksno pitanje. Naime, radi se o tome da je zakon o OPG-u donesen prije 2 godine. Dva su razloga. Prvi je razlog taj što poljoprivredni proizvođači primjenom zakona o OPG-u moraju napraviti određena usklađivanja. I ono što moramo iskreno reći jedni drugima, znači ta usklađivanja znače da poljoprivredni proizvođači moraju jasno definirati i registrirati čime se bave, koje količine poljoprivrednih proizvoda proizvode, gdje ih stavljaju na tržište ili ne stavljaju i na koji način zapravo su regulirane njihova prava i obveze kada govorimo o nekim drugim stvarima. Ono što je bila intencija ovog zakona o OPG-u je da jasno razdijelimo što su robni proizvođači, što su proizvođači koji su samoopskrbni i proizvode samo za sebe, a što su oni koji proizvode za tržište, koji svoje viškove prodaju. Ako proizvodite, prodajete, stavljate na tržište, onda jednim dijelom i ugrožavate one koji to imaju uredno registrirano i koji investiraju jako puno, a ovdje su neki naši sugovornici upravo takvi koji su lideri i perjanice razvoja poljoprivrede, onda upravo u tom kontekstu onda zapravo moramo razgovarati o tome da jedan velik dio poljoprivrednih proizvođača na neki način opstruira tu situaciju, ali registar OPG-ova će najvjerojatnije biti tijekom ove godine i biti javan. Dakle, moći ćemo ukucati neko obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, jer zašto to ljudi traže? Žele znati gdje je u blizini nekakva zdrava hrana koja se lokalno proizvodi. Ne bi otišli ljudi u dućan, nego evo na polje, u blizini svog grada. Ali nije vam to, ispričavam se što vam upadam, ali pitanje je, znači, takvih informacija nije pitanje registra OPG-a. Znači, registar OPG-a je službeni registar u kojem su i osobni podaci. Takvi ne mogu biti vidjeti u obrtnom registru ili registru subjekata gospodarskih. Ne vidite sve podatke i ne vidite što oni zapravo proizvode. Vi kad uđete na... potporu... Onda moramo znati gdje odlaze novci, bilo državno... Ne bi ja to tako gledao. Znači, svi oni koji koriste potpore, njihovi podaci su dostupni na stranicama ministarstva, odnosno agencije za plaćanje. Ja sam siguran, znači, da, evo ovdje je gospodin Andrej Dejan, koji sigurno, znači, u sudskom registru ne piše koje količine i kojih proizvoda on proizvodi i stavlja ih na tržište, jer su to njegovi ipak poslovni podaci, tako je trebamo gledati i poljoprivredne proizvodnje. Kod OPG-ova. A recite, zašto rezultati, na primjer, analize tla nisu javno dostupni podaci? Obzirom da su to vrijedni podaci i gospođa sa fakulteta je to i pitala, zar ih ne bi trebalo dijeliti između institucija, agencija, fakulteta zbog nekog višeg interesa? Svakako da. Upravo to pitanje sam ja postavio svojim suradnicima prije 6 mjeseci kad smo počeli kreirati i slagati prve baze podataka, odnosno prve planove za projekte za nacionalni plan za obnovu i oporavak. Upravo u tom kontekstu smo i u jednu od elemenata, u jednu od reformi koja se odnosi na uređenje zemljišta i restrukturiranje zemljišta,
koja je povezana sa komasacijom, a jedna komponenta investicijska je upravo ide u tom smjeru da se napravi i uspostavi sustav trajnog motrenja poljoprivrednog zemljišta, odnosno da se napravi baze podataka koje ćemo moći imati svi javno vidjeti kakve su kretanje hranjiva u određenim profilima koji će biti uspostavljeni, ali isto tako ćemo kroz taj sustav javno dostupno staviti sve podatke koje su na neki način napravljene analize na godišnjoj razini na određenim arkod parcelama. Tako da ako je jedna općina ili grad ili županija platila poljoprivredniku XY analizu zemljišta i to zemljište je analizirano, poznate su rezultati, onda će ti podaci biti vidljivi na GIS karti i na neki način će moći se vidjeti što se zapravo dešava na susjednim parcelama i te podatke će moći koristiti i znanstvenici, ali isto tako i ljudi koji se bave poljoprivredom. Takav projekt znači je u planu i on će biti napravljen u nekoliko godina sljedećih. Evo pitanje čitatelja za Matiju Žulja. Gospodin se zove Pavle Vidaković i kaže da su napravili neslužbeno anketiranje na terenu za vlastite potrebe i jednog budućeg europskog projekta, obišli oko 250 OPG-a pretežno ratarske proizvodnje, koji na jednom ili više povezanih OPG-ova proizvode od 75 hektara pa naviše. Između ostalog, jedno od pitanja je bilo koristite li nekakav alat za digitalno evidentiranje biljne proizvodnje. Očekivali smo jako mali postotak pozitivnih odgovora, ali rezultat nas je totalno razočarao, jer niti jedan proizvođač ne koristi ništa više od rokovnika i Excel tablice. Kako je to moguće? Postavlja upit ovaj gledatelj. Većina ih je čula za Agrivi, EGAP, Pinovu i slično, ali nitko ne koristi te alate. U čemu je problem? Je li cijena previsoka? Je li alat prekompliciran? Evo, super pitanje. Mislim da je baš ono pravo pitanje koje trebamo adresirati svi skupa u industriji. Mi u Hrvatskoj imamo nešto više od 1000 proizvođača u ovom trenutku, što je u odnosu na 167.000 ili koliko je točno sad registriranih proizvođača je jako mali postotak. Ako uzmemo obzir da kao firma smo jedna od rijetkih koja nešto radi u digitalizaciji poljoprivrede u Hrvatskoj i vjerojatno imamo najveći market share, odnosno znamo da imamo po korištenju. U hektarima je to puno bolja situacija, zato što ima tu i ozbiljnih proizvođača i sve skupa. Ono što već prvo možemo vidjeti je, ratari su nažalost kod nas malo manje aktivni nego što su to voćari, koji imaju intenzivniju proizvodnju i to je možda jedna sugestija oko količine aktivnosti koja se radi. Znači, konkretno kod nas ono baš vidimo da u našoj bazi kupaca, voćari su oni u Hrvatskoj. Voćari su oni koji su nešto proaktivniji ukupno. Time bi možda dao jednu stvar. Druga stvar je motivacija. Mi kad gledamo generalno, i to djelomično u Hrvatskoj, djelomično na drugim tržištima, mislim da možemo učiti iz drugih tržišta. Stvar je ljenosti pojedinaca za mijenjanje navika. Korištenje tehnologije nije evo sad imam alat i sad će on nešto meni riješiti, ono što smo već rekli. On je alat za donošenje odluka, mi moramo promijeniti način na koji uopće radimo. A to ljudi ne žele kod nas raditi, to je ono živa istina gdje teško se motiviraju. I moramo shvatiti da jednostavno mi moramo svi skupa raditi na tome da ih se motivira. E sad, kako su to vani napravile, možda neki od kojih možemo učiti, ako pogledamo jednu Njemačku, pa danas u Lidlu u Njemačkoj proizvođač ne može plasirati hranu ako nema sljedivost do kraja riješenu, pa tržište kao potrošač, jednostavno tržište štiti potrošača da ne može konzumirati nešto što nema do kraja riješeno sljedivost i drugu stvar, pa onda svi proizvođači apsolutno moraju pratiti kako rade, šta rade. To je već jedan dio pritiska industrije na samog potrošača da ga motivira da zaista koristi, a imat će i druge benefite. Tako da ako gledamo ukupnu motivaciju pojedinaca, s jedne strane apsolutno i mora donositi povrat, poboljšavati, s jedne strane olakšavati život, ako im ne olakšava život, ne. Ako im ne donosi više novaca, neće. S druge strane, regulativa mora osigurati zaštitu potrošača, jer u konačnici oni koji imaju najviše utjecaja, najveću moć, su mi koji kupujemo hranu.
i mi definiramo tržišne trendove, da li želimo šećer, ne želimo šećer koji je aktualna tema ukupno, ili želimo nešto deseto, kakvu hranu mi želimo jest, mi smo ti koji diktiramo u konačnici i na taj način trebamo pristupiti proizvodnji. Tako da, ukupno edukacija, svi smo ju rekli, edukacija zašto je korisno, regulatorni okvir oko sljedivosti, oko svega što se treba događati, inzistiranje industrije koja radi sa poljoprivrednicima isto tako u kolaboraciji na jednostavno pravilima, standardima, svemu skupa i velika podrška poljoprivrednicima u promjenu navika. Evo, ja bih možda nekako tako smijel. Hvala. Ja bih možda dodao nešto još davno iz mojih dana dok sam radio kao veterinar, pa je bila akcija cijepljena protiv ovoga svinjske kuge, naravno odojaka. I onda bi kad bi god došao u dvorište, onda bi mi rekla gospođa, joj nemojte mi ova 3-4, to su za mene cijepiti. Tako da uvođenje reda, uvođenje određenih standarda, postoji određeni strah kod ljudi da bi to moglo postati vidljivo, njihovi rezultati, da bi onda oni na to možda morali davati određene, plaćati određena davanja i tako dalje, da bi se vidjelo u stvari da ta proizvodnja nije toliko tragična kako se predstavlja puno puta i da u stvari se od toga može vrlo pristojno živjeti. I mislim da je to jedan drugi dio aktivnosti koji trebamo se mi svi usmjeriti, a to je ta percepcija poljoprivrede i poljoprivrednika i mislim da i ova konferencija i sve ovakve aktivnosti i možda čak i više i u nekakvim dnevno političkim svrhama je važno govoriti o tome da je to nešto pozitivno, nešto dobro i nešto čega se može živjeti. Ja ću vam dati jedan blagi primjer, isto tako tova svinja gdje jedna obitelj može itekako pristojno živjeti od toga. Znači oni iznajmljuju apartmane za pajceke koje su preuzeli od nas. Na kraju tog cijelog procesa mi dođemo, preuzujemo ih, cijeli rizik je na nama, hrana je naša, konzulting je naš. Prema tome to isto, od toga se lijepo živi i jedan dobar dio ljudi u Hrvatskoj je isto u tome, ali o tome se ne priča. Znači, kažem, mislim da je važno komunicirati, mislim da je važno otvoriti taj dio priče i da se ljudi prestanu stalno bojati da će im se nešto dogoditi ako bude sve transparentno. Mislim da je tu Marcija jako... To je i razlog, na tragu ovoga što je državni tajnik govorio, zašto ljudi odbijaju kategorizirati se u ove dvije skupine, SOPG i OPG. Vjerovatno i u tome ima malo istine. Evo pitanje jedno iz publike, Daniel Rašić pita, nova tehnologija je jako skupa, je li imate neke pokazatelje koje kulture mogu podnijeti troškove uvođenja pametne poljoprivrede? Koliko bi se proizvodnja po jedinici površine morala povećati da može podnijeti troškove digitalizacije na jednom ratarskom gospodarstvu? Možda gospodin Marić... U njemu baš najteža pitanja. Pa, rekao bi da uvođenje te pametne tehnologije uopće nije uvjet kulture kojom ćete se vi baviti, nego jednostavno ta digitalna poljoprivreda vama donosi drastične uštede. Ono što sam ja prošli tjedan pričao s jednim od naših klijenata vam je sljedeće. Kad provedena su istraživanja, kako je profesor Plašak rekao, na poljoprivrednom fakultetu, a i mi smo se to uvjerili u praksi, da vama to minimalno 10, 15, a i 30% nosi uštede u vašoj proizvodnji. Dugoročno, ako vi gledate i želite se razvijati, mislim da je to korak koji u budućnosti svako od naših ozbiljnijih poljoprivrednika će morati napraviti, a u konačnici i lideri kao na tržištu, kao što je samo Belje, već godinama na tome radi. To nije investicija koju ćete vi sigurno isplatiti u godinu dana, međutim, dugoročno, ako pogledate na 100 hektara, 30% uopće nije mala cifra. Međutim, njima svima to izgleda jako apstraktno kad vi kažete i 30% uopće nije malo. Uopće nije malo, tako da treba jednostavno eliminirati taj strah kod poljoprivrednika edukacijom, komunikacijom nas, prodavača, znanstvene zajednice, a u konačnici i ovakvi veliki kao što su Belje već godinama primjenjuju takvu tehnologiju i ajmo reći ti neki manji OPG-ovi su se ugledali na njih i vide rentabilnost u tome. Svi pokazatelji idu u tom smjeru da
da je to nešto što treba koristiti, ne treba se toga bojati. Evo i sam gospodin Dejan je spomenuo da treba pomoći poljoprivrednicima i educirati ih. Pa evo pitam gospodina Tušeka, postoji li nekakav sustav obuke poljoprivrednika o primjeni tih novih tehnologija? Naravno da postoji. Znači ja ću se referirati samo na dosadašnje rezultate rada savjetodavne službe koju je ovdje nekoliko navrata neko spomenuo. Još uvijek nismo time zadovoljni i na tome još trebamo puno raditi. Ono što ću svakako reći da tijekom ove godine očekujemo i određene natječaje iz programa ruralnog razvoja gdje ćemo konkretno pustiti mogućnost, znači da se javljaju i privatni konzultanti i privatne tvrtke koje mogu pružiti određena konkretna znanja. Upravo u segmentu digitalizacije, uvođenja novih tehnologija, inovacija kao što su neke ovdje spomenute danas, su nešto gdje trebamo prepustiti da to rade oni koji to najbolje znaju. Ako netko prodaje navigacijske sustave, ajmo reći bespilotne letjelice ili nekakve bespilotne strojeve, mehanizaciju, onda on je taj koji treba educirati poljoprivredne proizvođače, jer mi nemamo toliko vremena da naučimo svakog savjetodavca, javnog ili ne znam, nekog drugog, da nauči raditi sve te stvari. Da on mora biti o tome informiran, mora. I upravo na tome radimo, dosta novaca smo već u to investirali i 55-60 tisuća poljoprivrednih proizvođača koji prođe razne edukacije savjetodavaca na godišnjoj razini nije mala brojka. Tu je angažiran velik broj i radnih sati savjetnika i konkretnih znanja koja su prenesena. Naravno, svakako, kao što sam rekao, još jedan put ću podvući da trebamo omogućiti da svi zajedno i kolege sa fakulteta i instituta, oni koji su u privatnom sektoru, koji prodaju mehanizaciju i tehnologiju, a onda opet i oni koji mogu objektivno informirati, a to su i državni savjetnici, moramo svi zajedno raditi. Upravo je to ono što sam govorio prije. Agriculture, znači, Knowledge and Innovation System. Kompletna platforma na kojoj ćemo razmjenjivati podatke, informacije i svi zajedno u sinergiji, u dogovoru, u razgovoru definirati i programe edukacije i ono sve što ćemo morati uvoditi, a to je prije svega i ova digitalizacija i pametna poljoprivreda ili precizna poljoprivreda, kako god ćemo zvati. Mi smo tu puno pojmova danas izmiješali. Naravno, moramo znati, kad govorimo o preciznoj poljoprivredi, koji postotak Hrvatske uistinu može primjenjivati preciznu poljoprivredu. Ono što ovdje nije niko spomenuo, a ja si osuđujem se reći da je to svega jedna četvrtina ozbiljnih oraničnih i velikih površina. Precizna poljoprivreda u nekim drugim segmentima je nešto ipak teže dosezljiva u nekim drugim dijelovima države, u nekim područjima gdje zapravo imamo usitnjene ajmo reći posjede, male parcele i tako dalje i tako dalje. A pametna poljoprivreda, to je opet splet svega ovo o čemu mi danas pričamo. Dobro, nećemo definiti. Oprostite, samo kratko jedan osvrt. Već tradicionalno, mislim da je to malo, korona nas je zakočila ove godine, ali trebalo se dogoditi treći puta tradicionalno na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti. U suradnji s njima tvrtka Jerković svake godine u proljeće organizira dane precizne poljoprivrede, gdje mi želimo, pozovemo svoje partnere, pozovemo studente Poljoprivrednog fakulteta iz Osijeka da ih upoznamo sa tehnologijama koje mi nudimo, sa tim benefitima, radimo u suradnji sa njima da studentima Poljoprivrednog fakulteta svih smjerova pokažemo tehnologiju i strojeve koje koriste naši poljoprivrednici. Već drugu godinu zaredom Poljoprivredni fakultet u Osijeku dobiva na ustupanje najmodernije traktore sa senzorima koji skeniraju količine dušika u žitaricama, tako da pokušavamo taj transfer znanja između nas prodavača, korisnika, naših partnera i same te akademske zajednice jednostavno se povezati u razmjeni informacija. Samo da se vratimo na ovo kod gospodina Tušeka. Dakle, to pretpostavljam, znači otvaranje savjetodavne službe prema privatnom sektoru. Dakle, država će poticati to da imamo savjetodavni sustav i na terenu, a to će poljoprivrednici moći financirati kroz neke mjere programa ruralnog razvoja. Jesam li dobro shvatila? Upravo tako. Okay. Znači, smisao otvaranja sustava
je da svi oni koji imaju znanje, koji imaju inovacije, koji imaju neke bilo kakvu informaciju koja može doprinijeti bržoj razmjeni znanja, brže efikasnijem prenosu tog znanja, da budu tak u mogućnosti to i napraviti. Ne? A iz fondova, posebice iz Fonda za ruralni razvoj, imamo takvih mogućnosti i upravo to radimo. Odlično. Profesore Plaščak, može li digitalizacija regionalizirati domaću proizvodnju i potaknuti naše poljoprivrednike na uzgoj točno određenih kultura na nekakvom području? Može i hoće i trebala bi. Znači, kad govorimo o regionalizaciji poljoprivredne proizvodnje, onda govorimo o nekakvom i brendiranju proizvoda koji slijedi nakon toga, pa svi mi dobro znamo za nekakve, ne znam, rajčice iz ovog dijela ili za vino sa ovog otoka, ne govorim namjerno imena da nekoga ne favoriziram. Dobro. Ili govorimo za kupus iz ovog predjela ili govorimo za nešto drugo. Znači, to je ta priča. I definitivno je da je zemljište u stvari ne samo tlo i biljka, nego i ova klima, odnosno sama i topografija koja se nalazi u okolini toga. I puno još više faktora koji u stvari utječu da li se nekakva kultura isplati i može, a drugo isplati uzgajati na toj površini. Pričali jesmo već nekoliko puta, imali smo kontakte u ministarstvu, međutim od toga ostalo nekako prazno slovo na papiru. Mi smo voljni pomoći, radili smo veliki broj istraživanja, imamo veliki broj objavljenih radova i svjetski smo priznati po tom pitanju. Znači, pomoću multikriterijske analize odrediti na kojem području je dobro uzgajati koju kulturu, dobro, bolje ili izvrsno, jel? Pa na osnovu toga onda i poticati lokalne jedinice lokalne samouprave, regionalne, mogu poticati dodatno uzgoj te kulture na svojim površinama. Radili smo 2-3 studije koje to u prilog tome govore, mogu se naći slobodno na internetu, da vidite u stvari kako izgleda. To je jedna studija od nekih 150-200 stranica, koja u stvari nije studija da smo ju napisali, nego smo odradili terenski rad. Znači, po nekakvih 20 parametara, koje se u pomoću računala opet ukrste i naprave se matrice iz kojih u stvari rezultat je površine koje su pogodne za kulturu o kojoj smo trenutno govorili. Znači, i mislim da bi trebali Hrvatska, da je ovo što je gospodin Andrej Dejani govorio, da bi se Hrvatska trebala nečemu okrenuti. Znači, ne svaštarenju, ne samo klasične pšenice i kukuruzu, na nečemu graditi dodatnom vrijednostom toj poljoprivrednoj proizvodnji. Da li je to na regionalizaciji, da li je to na kvaliteti i količini proteina u pšenici ili na ekološkom proizvodu, koji je također jako zanimljiv i kao takav ponuditi je izvoz u vanjsko tržište. A treba u obzir uzeti i ove klimatske promjene, pa možda ćemo u Slavoniji i banane uzgajati za koju godinu. Da. Sumnjam, ali dobro. Gospodine Žulj, kada je riječ o malim, srednjim i velikim poljoprivrednim gospodarstvima, iako znam da niko ne voli takve vrste rangiranja, što vidite kao najznačajnije nužne korake u transformaciji društva u digitalno? Na zajedničkoj kolaboraciji. Evo, mislim da to bi trebalo, ono, već smo spomenuli više sugovornika i mislim da je tu ja bih volio to uzeti kao jednu sebi od poruka sa današnje konferencije, da bez zajedničke kolaboracije, gdje svi zajedno znamo ciljeve, što želimo postići i koji su koraci i što želimo napraviti zajedno, da sljedivost, kvaliteta, sigurnost hrane, kako svako od toga adresirati, kako digitalizacija pomaže tome. Ne digitalizacija radi digitalizacije, nego kako digitalizacija pomaže tome. Onda je apsolutno nebitno tko je veliki proizvođač po površinama ili volumenu, tko je mali proizvođač. Svako ima svoj neki business case, svoju isplativost samostalno, ali svi zajedno onda kolaboriramo. Evo. Gospodine Marić, hoće li se strojevi koji se koriste danas uopće moći upotrebljivati za 5 godina ili će ih zamijeniti moderniji? Gledajte, trenutna situacija vezana za strojeve i ovaj vaš upit je sljedeća. Da već unazad, dajmo reći, godinu do godinu i pol dana strojeve, priključne ili agregate koji vuku te strojeve, već sada u našim programima prilikom narudžbe stroja konfiguriramo da oni u narednih čak i 10 godina mogu poprati tehnologiju koja će dolaziti tek na naša polja. Što vam je, recimo, jedan kombajn već sada naši kupci, mi ne inzistiramo na tome, nego naši partneri
zahtijevaju taj korak i kad naručuju stroj, kažu želimo stroj koji narednih 10 godina će moći pratiti neku moju tehniku i neke nadogradnje samog tog stroja. Recimo, sam kombajn vam sad već u ovom trenutku ima ventile na zadnjim upravljačkim osovinama, otključavanje matičnih ploča na takvom stroju gdje vi u narednih 2-3 godine kad takav stroj želite opremiti autopilotima, vi ćete doći do faze da ćete samo antenu i taj recimo neki elektrovolan staviti u kabinu stroja i taj stroj će biti kompletno funkcionalan i za 5 i za 10 godina. Moće pratiti korak tehnološki u tome. A može li se u vašoj firmi traktor kupiti online? Pa gledajte, u principu vi uvijek možete uplatiti kompletni iznos i preuzeti taj stroj. To je najmanji problem. Može li se virtualno, može li potencijalni kupac virtualno nekako voziti taj traktor? Da. Može. Može i to se radi na sljedeći način, da se pristupa kupcu na sljedeći način, da vi već sada na našim stranicama ili stranicama marki koje mi zastupamo možete po svojim željama kao i u autoindustriji skonfigurirati taj jedan stroj. Vi možete ući, ne znam, na Mercedesovu ili Opelovu stranicu i skonfigurirati sjedala, aluminijske felge, boju i sve i možete vidjeti kako će taj stroj koštati, kako će izgledati i možete vidjeti ta oprema koju vi stavljate, šta će to vašu konačnici koštati. Vi sad u tom trenutku, već na današnji dan možete to raditi. Izvrsno. Gospodine Tušek, hoće li digitalizacija kreirati bolji servis poljoprivrednicima, smanjiti broj zaposlenih u javnoj upravi? Svakako da. Ako aludirate na to da li će smanjiti broj zaposlenih u Ministarstvu poljoprivrede, ja se nadam da. Upravo digitalizacija, znači da li ju primjenjujemo u proizvodnji i sve ostalo ili ju primjenjujemo u samoj administraciji, mora omogućiti da budemo brži, efikasniji i bolji, da možemo puno više zadataka i posla odraditi u kraćem vremenu sa manje resursa. Samim time implicira i na to da ćemo trebati manje ljudi i ljudske snage raditi. Kako mislite da će Ministarstvo poljoprivrede izgledati za recimo 5 godina? Kako ga vi vidite? Pa ja ga vidim prije svega kao i dalje onog glavnog aktera po pitanju poljoprivrede i čitavog ovog sektora, ali ga vidim još više otvorenije ovakvim razgovorima, inicijativama i još bolje kolaboraciji sa sektorom, sa svim onima koji doprinose i koji na neki način odrađuju svaku svoju ulogu i svaku svoju rolu koju radimo. Ne? Pričali smo o sljedivosti hrane, to je pitanje koje se uvijek provlači kroz sve diskusije. Gospodine Dejan, razmišlja li Fortenova grupa o uvođenju blockchain tehnologije kada je riječ o sljedivosti hrane, sigurnosti njene proizvodnje i zapravo transparentnosti cijelog tog postupka? Pa razmišljamo, mislim to je već jedan srednjoročni plan u kojem smo taj dio i tu tehnologiju ovoga planiramo aplicirati, ali ono što je po meni najvažnije je da mi stvarno ne bježimo i mi se veselimo tom konceptu i projektu sljedljivosti hrane, jer sve ono što mi proizvodimo, a mislim da dosta ljudi to i ne zna, znači mi proizvodimo preko 400.000 svinja godišnje, što je preko 35% sveukupne hrvatske proizvodnje. Isto tako proizvodimo ogromne količine mlijeka. Nedavno, kao što znate, smo kupili bivšu mljekaru od Meglea. Znači, nama ta sljedljivost hrane samo ide na ruku. Sad je samo pitanje koliko će potrošači biti spremni prepoznati takvu hranu, koliko će trgovački lanci naravno inzistirati na tome i koliko će biti stanje svijesti kod ljudi da su spremni platiti jednu takvu namirnicu malo više od nekakve namirnice koja dolazi sa nekakvih drugih tržišta. Da li će to biti uvjet za sve, to ćemo vidjeti. Ali naravno da razmišljamo i smatramo da je to jedan ispravan put. Nije potrebno samo stavljati na naša pakiranja da je proizvedeno u Hrvatskoj. Po meni je puno važnije da je proizvedeno na kvalitetan i vrhunski način
to mlijeko ili bilo koja druga namirnica, i samim time mislim da će se onda, da će doći do jednih znatnih promjena isto tako i na tržištu, i da ćemo samim time ja mislim doći do toga da ljudi prepoznaju onu kvalitetu koju oni traže. I to je ono što vi u nekakvom zapadu, ili da ne spominjam Ameriku, gdje su ti trendovi izuzetno jaki. Znači, sve je bazirano na tome da se zna gdje je nešto proizvedeno, da se on može vratiti do nekakve farme koju drži John u Iowa, i da je on sa te farme kupio to vrhnje koje je vrhunsko vrhnje za njegove pojmove, i on je presretan zbog toga, i on pomaže tom svom lokalnom poljoprivredniku, jer taj lokalni poljoprivrednik ima kod kuće jednu obitelj koja se hrani, koja se educira, koja dalje ide na fakultet. Znači, to je nekakav put, ali kažem, to nije stvar samo uvođenje tehnologije, nego ono što sam rekao na početku, što mi sa tim želimo postići, koji je u stvari na kraju jedna korist za cjelokupno naše društvo. To je nešto gdje ja mislim da u ovom segmentu jednu veliki iskorak trebamo napraviti mi kao industrija, trebaju napraviti potrošači, ali treba napraviti naravno i vlada i država, jer to je nešto što mora biti prepoznato i što mora biti sastavni dio sveopće strategije daljeg razvoja. Znači, a to je ono što sam i vidio da je unutar strategije do 2030. godine, koju ima naša vlada i koja je dobrim dijelom u liniji sa onim što se danas očekuje u Europi. Znači, mi smo jako za, mi ćemo to sve primijeniti, bit ćemo sretni da će ljudi znati da to dolazi od naših kooperanata, da to dolazi s naših farmi, da to dolazi sa naših polja. Gledajte, da vam dam jedan blagi primjer, mi smo ove godine sa 1000 crnih slavonskih svinja odlučili krenuti prema 2000, znači radimo na toj tradiciji, želimo da ljudi prepoznaju taj proizvod, ali evo iskreno, kompletna naša proizvodnja tih kobasica, kulena i slanine od crne slavonske svinje je prodana na njemačko tržište. U Hrvatskoj vi to ne možete plasirati, jer jednostavno zbog načina proizvodnje i cijene koja na kraju mora se za takav proizvod, on košta, jednostavno Hrvatska još uvijek nije prepoznala tu vrijednost. I to su sad neke stvari gdje mi moramo itekako raditi na tome. A i postoje ove moderne muke poput afričke svinjske kuge koja nam je evo u susjedstvu, postoji ta boljka koja opet utječe i na proces proizvodnje i na potrebu odvajanja još više sredstava u samu proizvodnju kako bi se zaštitili, jel da? Mislim da je tu najveće pitanje svih pitanja je provođenje biosigurnosnih mjera. Mjera na svakom. Vi kada bi procijenili koliko, kada bi dobili točne podatke koliko mi danas koristimo dezinficijensa i koja je to kvaliteta i sve ono što se danas može naći na našem tržištu, to je ono što ima svijet. Sad je samo pitanje da li smo mi spremni, koliko mi toga proizvodimo. Da li je to nešto sa strane, nekakva desbarijera koja se mijenja jednom u dva tjedna, ili su to ozbiljne mjere. Ja mogu reći da se mi na našim farmama stvarno borimo svakodnevno, jer nije jedino afrička svinjska kuga koja se trenutno nalazi relativno daleko u Srbiji, ali relativno blizu što se tiče Mađarske. Mi se borimo protiv svih drugih virusnih bolesti koje se mogu prenijeti na taj način, tako da mi smo spremni, ali činjenica je da je to jedna velika prijetnja za naše male proizvođače, za naše kooperante, i tu i dalje mi moramo jako, jako raditi na edukaciji. I edukaciji i ulagati u tehnologiju. I ulagati u tehnologiju. Koja opet poskupljuje finalni proizvod, a kad naši potrošači dođu u dućan, onda im je cijena ipak prva stvar koju gledaju. A onda ko je proizvod u hranu, koja obitelj i gdje. Evo, nažalost, ali tu je potrebna malo veća intervencija svih, ne samo države. Kako će izgledati poljoprivredni segment Fortenova grupe za 5 godina? Što će biti drugačije? Evo da sad spomenem i tu našu strategiju, odnosno 3 glavne strateške inicijative koje mi imamo u toj našoj strategiji do 2025. godine. Znači, prije svega to je ratarstvo, i u ratarstvu idemo
sa obnovom mehanizacije. Mislim da tu gospodin Marić jako dobro spomenuo i svu tu tehnologiju i suradnju koju imamo i sa njima i sa drugim proizvođačima. Tu smo otvoreni, transparentni i tražimo najbolju tehnologiju s obzirom na naše potrebe i na interes kompanije. I na polja kakva imamo, jer imamo polja i jednog Pika, Vinkovci i Vupika, isto tako i Belja, koja nisu istovjetna i gdje naravno zahtijevaju određenu drugačiju mehanizaciju, odnosno jaču. Drugi dio priče koji danas nismo spomenuli, to je navodnjavanje. Znači, vi znate da danas u Hrvatskoj imamo samo 0,29% naših poljoprivrednih površina pod navodnjavanjem. U našem slučaju od 32.000 ukupno, mi smo negdje na 1000 hektara, mi na 1500 hektara trenutno imamo navodnjavanje. Naš je plan sa 1500 hektara ići na 5000 hektara, naravno u svesrdnu pomoć Europske unije i svih onih koji ovoga planiraju takve projekte, da nam ipak bude malo lakše to iznijeti. I treća stvar je precizna poljoprivreda, dalji razvoj. Broj dva nam je naravno svinjogojstvo, želimo povećati sa 400.000 na 600.000 broj svinja, želimo naravno primijeniti sve najnovije tehnologije u tome i to je jedan dio isto tako, to nije klasična precizna poljoprivreda, ali digitalizacija i omogućava nam što kvalitetniju i bolju proizvodnju gdje mi pratimo sve parametre proizvodnje i na vrijeme možemo reagirati. I treći segment je ta mliječno govedarstvo i proizvodnja mlijeka, dodana vrijednost, novi proizvodi, to je ono na čemu ćemo bazirati nekakvu našu Fortenovu i moja želja da 2025. godine budemo na onom nivou na kojem su danas stvarno vrhunski proizvođači u Europi i u svijetu. Sretno, pratit ćemo vas u tome. Hvala vam lijepa. Evo pitanje jednog od naših gledatelja. Gospodin Josip Križan pita, postoji li karta svojstava tla iz koje se može raditi pogodnosti za pojedine kulture? Profesore? Pa, odgovor je kompliciran, iako je pitanje jednostavno. Znači, ne može se samo iz jednog svojstva tla. Sad, karta svojstava tla, to obuhvaća ono milion stvari. Znači, od količine hraniva, od mikroelemenata, makroelemenata, teških metala, pH, vlažnosti, mislim, toliko parametara o tlu bi trebali znati da bi znali na šta je gospodin mislio. A osim toga, da imate tu takvu kartu, ona nije ta koja, na osnovu koje bi se moglo izračunati pogodno, samo. Znači, morate imati i klimatološke parametre, morate imati i nagibe, morate imati i samu pedologiju, koja je dubina vlaženja podzemnom vodom, koji su to mjeseci koji imaju vlagu. Mislim, ovisno o kulturi, svaka kultura zahtjeva nešto drugo i prema kulturi u stvari tražite parametre po kojima odrađujete tu land use management planning, jel, za pojedinu kulturu. Tako da nije jednoznačan odgovor, ne postoji jedna karta, ali postoji recimo 30 karata za 30 parametara koji se preklope i dobijete na kraju jednu kartu o kojoj sam govorio, dobru, bolju, najbolju soluciju gdje posijati ili posaditi određenu kulturu. Dobro, imamo sljedeće pitanje, anonimno postavljeno. Kako se GIS stručnjaci iz privatnih sektora koji nude usluge snimanja, prikupljanja prostornih podataka, provedbe daljinskih istraživanja i analize podataka mogu uključiti u proces digitalizacije? Kome se obratiti, gdje naći informacije o budućim projektima koje se tiču precizne poljoprivrede? Kako se uključiti u znanstvene projekte koji se provode na fakultetima u suradnji s poljoprivrednim gospodarstvima kao vanjski stručnjaci? Evo, i ja imam isto to pitanje. To nisam, takav odgovor nisam željela čuti. Možda ja nešto, a možda bi gospodin Tušek tu mogao, s obzirom na najavu za dodatnu pomoć privatnog sektora u savjetodavstvu. Vani je jako rašireno, pogotovo ako pogledamo veće zemlje koje imaju velike savjetodavne sektore u poljoprivredi. Jako je rašireno da savjetodavci zapravo upravljaju, lete dronovima, rade uslugu snimanja podataka, interpretacije podataka, sve skupa, s obzirom da to često pojedinačnim manjim proizvođačima nije samostalno do kraja isplativo kako koja tehnologija, ali evo, prostora u ovoj industriji cijelo agrotehnološkog ima enormno puno za sve, barem ga ja vidim kao dio privatnog sektora. Državni tajniče? Evo, pa ja ću reći samo da je sve ovo što je spomenuto danas ozbiljna osnova, znači da možemo naći modele i sustave kako...
Ne čujemo vas. Moja isprika, zvonio mi je drugi telefon. Okay. Htio sam reći zapravo da je čitav niz mogućnosti kako se ljudi koji se bave takvim specifičnim znanjima i vještinama mogu uključiti. Ono što ću samo reći, znači imamo mjeru 16 koja se odnosi na suradnju, gdje potičemo suradnju poljoprivrednih proizvođača, znanstvene zajednice, stručnjaka koji prenose znanja i vještine i samih poljoprivrednika. Konkretno, određeni natječaji su bili tijekom prošle godine, najavljujemo ih ove godine, gdje možemo napraviti takozvane operativne skupine u kojima se stručnjaci koji znaju kako ta znanja primijeniti, poljoprivrednici koji znaju kako te nove tehnologije i znanja mogu koristiti, a znanstvenici koji mogu isto to na neki način sa svog aspekta sagledati, prijavljivati konkretne projekte i financirati ih iz programa ruralnog razvoja. Ono što bih htio još jedanput podvući crtu, a to je pitanje transformacije poljoprivrede koje sam spomenuo iz Nacionalnog plana za oporavak, upravo ovo što je gospodin Žur spomenuo, mi bi upravo htjeli udariti temelje za takav jedan sustav, za takvu jednu infrastrukturu koja bi omogućila, znači, da sve to što bi danas ili u narednim godinama trebao pojedinac ili tvrtka sami raditi, mogu dobiti kao nekakav servis kroz uslugu države ili u suradnji sa privatnim sektorom. Evo, dok ste mi tu, Poljoprivredna i veterinarska škola Osijek je uputila jedno pitanje upravo za vas, gospodine Tušek. Kažu, ministarstvo je prije 3-4 godine raspisalo natječaj za opremanje poljoprivrednih škola uz obećanje da će se natječaj ponavljati idućih 2 godine, što se nije realiziralo. U ovom kontekstu danas napominju da je sektor PPV, poljoprivreda, prehrana i veterina, jedan od najvećih sektora u obrazovanju, te upravo priprema mlade ljude za poljoprivredu, bio to nastavak školovanja, bilo za rad u vlastitom OPG-u ili, što je iznimno bitno, kao buduće zaposlenike u poljoprivredi kojih nedostaje, a posebno kvalificiranih. Hoće li u tom smjeru ministarstvo raspisivati nove natječaje za opremanje srednjih škola modernim tehnologijama u poljoprivredi koje mnoge nemaju dovoljno opreme i hoće li za taj sektor PPV-a se provoditi dodatne edukacije upravo za nastavnike i osnaživanje njihovih strukovnih znanja u kontekstu primjene ICT-a? Ono što moramo reći da su ovakve škole u domeni dva ministarstva. Jedno je ministarstvo poljoprivrede kao posljedično ministarstvo, jer se za to ministarstvo pripremaju kadrovi, a s druge strane je ipak ministarstvo obrazovanja i znanosti koje na neki način financira i koje ima mogućnosti kako opremati takve institucije. Točno je da smo to mi financirali u prethodnim godinama. Nažalost, zbog izuzetno teške i krizne godine, zbog korona krize 2020. ti natječaji nisu bili provedeni. Za sada postoji intencija da to radimo ove godine, a isto tako razgovaramo i razmišljamo na koji način naći još više mogućnosti kako pustiti upravo ovakve institucije da mogu na neki način opremiti svoje poligone, svoje edukativne prostore kako bi mogli kvalitetnije i bolje provoditi nastavu. Međutim, moram spomenuti još jednu stvar koja nam se isto tako otvara u kontekstu programa ruralnog razvoja i ovih mjera kojima sam već govorio, a to je pitanje financiranja i omogućavanja da upravo na najboljim gospodarstvima, bili oni obiteljska poljoprivredna gospodarstva ili su to možda tvrtke, nađemo način na kako isfinancirati da se takvi mladi stručnjaci mogu educirati tamo. Ja vjerujem da bi se s time složio i kolega Dejan, ali i mnogi drugi koji danas pričamo, da upravo moramo mlade dovesti tamo gdje je najbolje i gdje se doslovce vidi u realnom sektoru i u praksi kako savladati nova znanja. Nažalost, još uvijek su ovakvi poligoni koji budu na fakultetima i institutima previše statični i nisu dovoljno progresivni. Da se niko ne uvijedi, ali Moram reagirati. Evo, gospodin Andrej Dejan je odnedavno ovdje, pa možda ne zna, vjerujem da zna ili će saznat. Mi smo već dugi niz godina na terenu, na Belju, i ono, malo prije sam rekao, niste pratili, i ekipa i savjetodavne koncem prošle godine prošla kod nas edukaciju o preciznoj poljoprivredi na području, odnosno na parcelama i na strojima kojima se koristi Belj. Tako da mi smo ih poslali na tu edukaciju, da. Da. Tako da naši studenti, pogotovo mehanizatori, izađu kao kompletni
i velika većina njih se zapošljava na Belju. Tako da, u stvari, mi dugi niz godina u stvari Belje, u stvari Belje je nekako Baranja i Slavonija. Sada nismo kažem Belje, idu i na praksu i Žito i ostati u Italiji. Ovaj dio mehanizacije za koji sam ja nekako odgovoran na fakultetu, odradim definitivno na Belju. Evo, ja se nadam da ćemo uskoro nabaviti dio nove mehanizacije, pa će biti još interesantnije. Ali što sam htio dodati je da od ovih Fentova 2012. godine što ih imamo, hvala dragu Bogu da su bili kupljeni, jer da je bilo koja druga tehnologija, pitanje da bi još ostali živi. Ali htio sam dodati da mi kao Belje stipendiramo između ostaloga i dva razreda srednje veterinarske škole i u Belom Manastiru i Osijeku. I nastavit ćemo to i dalje, želimo graditi te mlade ljude na jedan način da znaju da je ta njihova lokalna sredina je iza njih, da ih čekaju radna mjesta, da im pružamo priliku, dajemo im ruku. E sad, gledajte, sve druge stvari mislim da su isto tako komplicirane u smislu da oni očekuju puno veća primanja nakon nekog vremena, imaju nekakve druge želje životne i tako da nismo uvijek mi u stanju sve ispuniti uvjete za njih, ali ono što pokušavamo je da im damo nekakav zdravi start, da im damo ta nekakva prva znanja, da im zajedno sa kolegama i sa agronomskog fakulteta u ovom drugom segmentu, da im damo bar taj pripravnički staž, da vide da li je to ono što oni žele raditi u životu. A što će biti kasnije sa njima, gledajte, svako ima pravo izbora. Ali mislim da i mi moramo biti taj prvi oslonac i ne samo naravno Belje, nego isto tako, kao što je spomenuto, i Žito, i Osatina, i PPK, Orahovica. Mnoge tu firme se trude i traže mogućnosti da im ti mladi ljudi ostanu, jer ta jedna pozitivna energija i poznavanje i te sredine, mislim da je to nešto što je jako važno za kasni uspjeh. Jer vi danas da pitate bilo kog čovjeka koji je radio u Belju, koji je danas u mirovini, Belje je njemu i dalje u srcu i ona crvena boja mu teče kroz krvne žile. Prema tome, oni su tu jako, jako vezani uz to i mi moramo biti ti koji u stvari im dajemo im nekakav podršku u životu da imaju, da mogu stvoriti nešto novo, nešto bolje zajedno sa svojim obiteljima i da tu ostanu, jer svi pričaju o tim nekakvim Irskama i Njemačkama, ali mislim da su svi oni itekako sretni kad mogu ostati blizu svojih obitelji i u svojoj sredini. Eto, to je ono što je jako važno, a mislim da ono što trebamo isto spomenuti su ti fakulteti i srednje škole u ovom kraju koji stvarno daju jedna jako dobra znanja. Ono što mi moramo omogućiti je isto tako edukacije u inozemstvu. Mislim da se tu treba itekako pomoć. Mislim da je i Nizozemska, i Njemačka, i Danska, da su to zemlje koje su itekako otvorene da dođu naši ljudi, naravno, kad ova pandemija prestane, i da stvorimo nekakve veze koje će onda kasnije ljudima omogućiti da stvarno vide koje su to zadnje tehnologije koje se primjenjuju i da onda i mi možemo pratiti korak sa svima ostalim. Ali ključ svega je edukacija, ključ svega su lokalni ljudi koji u tome vide nekakav svoj interes da ostanu ovdje i da grade budućnost. Kratko samo ovo što je gospodin Andrej Dejan napomenuo, i meni tokom mog studija prvi neki kontakti sa primjenom precizne poljoprivrede su bili na njihovim poljima, međutim tvrtka Jerković, s obzirom na stanje na tržištu rada i kadrova i nedostatak u svim segmentima poslovanja od servisa, prodaje i rezervnih dijelova, jedan od načina na koji mi širimo svoj tim je u suradnji sa Poljoprivrednom fakultetom iz Osijeka da profesori na njihovu preporuku studenti dolaze kod nas, odrađuju, prvi korak je praksa, nakon toga, evo sad na moje osobno zadovoljstvo mogu reći, dvojica kolega sa smjera mehanizacije rade kod nas preko studentskih ugovora i ulažemo u te ljude, školujemo ih i jedino na taj način vidimo mogućnost proširenja našeg tima da ih oblikujemo po nekim našim potrebama, da vide odmah te tehnologije, da u trenutku kad budu izašli sa tog diplomskog studija mehanizacije ratarstva ili nebitno kojeg drugog smjera, budu spremni u potpunosti, to jest ne u potpunosti, ali da budu spremni odgovoriti na neka osnovna pitanja u bilo kojem segmentu, da li je to prodaja, servis ili rezervni dijelom. Hvala vam, gospodine Marić. Došli smo zapravo i do samog kraja naših današnjih događanja, ali još ćemo par pitanja iz publike primiti, a onda ću vam ostaviti i neko vrijeme za završnu riječ u svakom od vas.
Gospodin Josip Kelemen kaže, zapravo pita, kakvu korist će imati potrošači od digitalizacije poljoprivrede? Hoće li dobiti veću kvalitetu proizvoda, sigurniji proizvod ili tri točke? Okay, ako dopustite, upravo sve ovo što je navedeno. Kratki odgovor, državni tajniče, to je to. Matija, recite. Ne, da pa će. Možda pogled malo više od par godina budućnost, 10-15 godina budućnost, mi ćemo vrlo vjerojatno plaćati hranu na nutrient-based modelu, odnosno po sastavu hrane, a ne po tome, po nekoj klasičnoj jedinici. Tako da, to su neki trendovi koji se globalno kreću i digitalizacija, to ono, sve ovo što ide među koricima do toga, dovodi do toga da jedemo što kvalitetnije, što zdraviju hranu. Gospodin Davor Pašalić se ne slaže sa gospodinom Dejanom koji kaže da nisu bitne oznake hrvatskog podrijetla. Kaže da zadovoljavamo samo 50% potreba za mlijekom i ne kupujemo hrvatski mliječni proizvod i tako će ga biti još manje. Kaže, možda je njima kao trgovcima nije bitno, ali nama građanima Hrvatske je prioritet domaće. Što kažem, mislim da me gospodin nije razumio. Ja sam rekao da itekako je to bitno, samo trebamo dići svijest, naravno, naših ljudi da im to postane sve više bitno. Nama je, ja ne bih rekao da smo mi trgovci, ali ako gledate cjelokupnu naš ovoga portfolio kompanija, mislim da smo mi prije svega primarni proizvođači, nakon toga smo i prerađivači, znači jedan PIK Vrbovec, isto tako i Zvijezda i sve ostale naše kompanije itekako zapošljavaju veliki broj ljudi i rade ono po najvišim standardima i evropskim i svjetskim. Imamo sve žive certifikate. Ono što je najvažnije u svemu je da mi prepoznamo da to što smo mi proizveli, da to stvarno ima veću vrijednost od nečega što je dovezeno drugdje. Ali mi moramo isto tako biti svi profesionalci i ne možemo reći da je neko što je nešto što je proizveo u Austriji, Njemačkoj ili u Francuskoj po svim standardima struke i profesionalno da to nije jednako ili vrijedno i to ne bi bilo uopće korektno. Samo kažem, s te strane po meni najvažnije je da naše hrvatske proizvode ljudi prepoznaju, da stvarno oni koji imaju te oznake na vanjskim etiketama, da to nešto predstavlja. Predstavlja po meni jako puno, jer iza toga stoje i kooperanti i proizvođači tih takvih proizvoda sa naših polja. Eto. Dobro, i evo jedna tvrdnja za kraj, a ne pitanje. Tomislav Prgić kaže, vi govorite o digitalnoj poljoprivredi, no ono što zaboravljate je u tome da 90% poljoprivrednika gleda na poljoprivrednu mehanizaciju kao alat koji će iskoristiti samo u poljoprivrednoj proizvodnji. Problem je u tome što naši poljoprivrednici imaju proizvodnju ograničenu na proizvodne sirovine, dakle nezaokružen proizvodni proces. Iako rijetko će vam danas bilo tko od poljoprivrednika, osim ako mu to nije neophodno, ići na bilo kakvu edukaciju jer ga to ne zanima ili za to nema vremena. A vi se morate usredotočiti na to da ponudite poljoprivrednicima digitalne alate kao neophodno sredstvo proizvodnje. Ne bi se u principu s tim složio, jer svaki puta, bez obzira da li su to naše interne edukacije za naše poslovne partnere, da li to radimo u suradnji sa Poljoprivrednim fakultetom iz Osijeka, s nekim od naših partnera neke druge mehanizacije. Nikada do sad nismo bili u situaciji da smo nekoga morali natjerati da neko dođe na takve edukacije. Uvijek se tražila, ajmo reći, kako bi rekao, stolica više, i mislim da imamo veliku količinu poljoprivrednika koji žele u svoji znanja, koji se žele širiti. Ja osobno najveći napredak OPG-ova u Slavoniji i Baranji vidim u gospodarstvima, da li se oni bavili ratarstvom, vinarstvom, stočarstvom, gdje imamo suradnju, ajmo reći, mlade i stare generacije, gdje imamo mlade koji su završili neke škole vinarstva, ratarstva ili čega god već, i stare koji su tu da im budu savjetodavna služba. Ja osobno u svom kraju take proizvođače vidim kao nosioce nekog znanja i napretka i svega, i mislim da su ti mladi ljudi željni
i da žele usvojiti nova znanja i da im samo to treba pružiti i približiti im se sa informacijama. Evo, izvrsne zaključne riječi. Možemo li čuti vaše, profesore Plaščak? Koja je vaša poruka poljoprivrednicima? Pa ja bih završio kako smo je počeli. Hoće li poljoprivrednici ostati bez posla? To je ono što vrlo vjerojatno veliku većinu brine. Mi moramo biti svjesni da u Hrvatskoj postoje nekoliko vrsta poljoprivrednika, odnosno poljoprivrednih proizvođača. Jedno su ovi, zovemo ih, volimo ih zvati veliki, odnosno ajmo reći oni su perjanice proizvodnje hrane. I postoje socijalno gospodarstvo i još nešto treće između. Oni koji nešto malo privređuju pa dodaju na neki dohodak i zaposlen. Znači to je isto vrlo bitno znati za koje od njih smo mislili, hoće li oni ostati bez posla. Definitivno robotika, umjetna inteligencija, digitalizacija, digitalna transformacija ide dalje. Mislim da to ne može zaustaviti nitko. Mi smo samo tek toga sad postali svjesni, ona za 10-15 godina sigurno već uzela svog maha. Naravno da trebamo nadzirati procese prilagodbe, korištenja i ostaloga da ne bi završili nekom SF filmu, jel? Sistem Terminatora gdje roboti, ljudi služe robote. Naravno da se vratimo u zbilju, ovo nije fikcija, ovo je stvarnost. Primjena poljoprivredne tehnike, tehnologije, digitalizacije, kao god ju želite nazvati, pametne poljoprivrede, precizne poljoprivrede je tu stvari da pomogne čovjeku. I kao tako je trebamo promatrati. Isto što se dogodilo sa svim revolucijama u poljoprivredi gledajući unazad, svaki stroj, svaki robot je tu stvari da bi pomogao poljoprivredniku, da bi on manje teglio, da bi on bio izložen manje nekim sunčevim zrakama, da ne bi bio izložen pesticidima, herbicidima i tako dalje. Ono što je bio konj danas je robot. Tako da u tom smjeru, znači, trebamo to i promatrati. Naravno, u što brže u taj vlak uskočiti i evo stići negdje, nećemo reći u vrh evropske proizvodnje, ali nekako uhvatiti bar taj priključak i znači normalno funkcionirati u svojoj državi. Hvala vam lijepa. Gospodine Dejan. Pa mislim da je današnja tema bila jako, jako dobro pogođena. Mislim da je dobro da smo otvorili tu priču o preciznoj poljoprivredi, o digitalizaciji. Ono što po meni je isto tako važno i što smo spomenuli tijekom ove cijele diskusije, da mi trebamo omogućiti našim poljoprivrednicima da se oni dalje razvijaju, da odgovaraju na sve izazove koji su pred njima, da smo svi tu i država, odnosno i ministarstvo, i naravno industrija, i veliki, i srednji, i mali proizvođači, tu da taj cijeli proces razvijemo dalje i da ovoga krenemo u nekom smjeru koji prate druge zemlje, jer jednostavno ako to ne budemo napravili, nećemo biti u mogućnosti pratiti one rezultate i ona očekivanja koje od nas danas ima ta poljoprivreda. Poljoprivreda će u budućnosti biti onaj faktor, odlučujući faktor, kao što je nekad bila proizvodnja oružja i ne znam, čelika i svega ostalog, ono kako ja vidim hranu i svih onih analiza što sam vidio od tih velikih četiri Ernst & Younga, Price Waterhouse i drugih kuća, je da jednostavno ta proizvodnja hrane, biljnog i životinjskog proteina će biti ono što će odvojiti one uspješne i napredne zemlje u 30., 40. i 50. godinama ovog stoljeća od onih koji, nažalost, će zaostati i imati ogromnih problema u tome. Mi smo krenuli u tom smjeru i mislim da je to jedini pravi put. Gospodine Tušek. Ja ću reći ovako, znači u životu, odnosno u gospodarstvu, pa tako i u poljoprivredi, postoje dvije vrste ljudi. Postoje oni koji žele napredak, koji žele razvoj i koji žele odgovoriti na izazove koje se stavljaju pred njih i postoje oni koji se žele prepustiti i tražiti razloge i opravdanja zašto se nešto ne može. Upravo današnja ova rasprava koju pozdravljam svakako vama kao organizatoru i svim panelistima, rekla je da hrvatska poljoprivreda ima dovoljno znanja, vještina, mogućnosti i da zapravo ima potencijala da bude u onoj grupi koja želi napredak. Upravo to je smisao ovog uvođenja i digitalizacije, smisao uvođenja pametne poljoprivrede i težnje, odnosno traženje načina kako napraviti poljoprivredu kvalitetnijom, boljom i efikasnijom. Roboti
su tu, oni su prisutni i bit će prisutni i dalje, ali neće zamijeniti ljude, neće zamijeniti ono što može ljudski um i što mogu ljudi kao pojedinci, a posebice što mogu zajedno kroz komunikaciju i razgovor. I upravo na tom tragu sam uvjeren da je digitalizacija hrvatske poljoprivrede pred nama, da će ona zaživjeti relativno brzo, a na svima nama, reći ću ispred institucije ispred koje dolazim, ispred vlade i ministarstva, da ćemo mi dati sve od sebe kako bi isfinancirali i kako bi našli načina da sve ono što poljoprivrednici, proizvođači, a onda potrošači traže, a hrana će, uvjereni smo, biti u budućnosti izuzetno bitna, ona će biti zapravo strateška stvar, ne više oružje i neke druge stvari koje je spomenuo gospodin Dejan, i uvjeren sam da ćemo biti u svemu tome uspješni. Pozdravljam još jedanput sve i čestitam vama na organizaciji ovakve konferencije. Hvala lijepa, gospodine Tušek i Matija, za ključne riječi. Koja je poruka našim poljoprivrednicima? Mislim da nam je ispred svih nas svjetla budućnost, svi zajedno trebamo raditi na tome da ju ostvarimo u što kraćem roku, i veselim se suradnji sa svima. Evo, to je moja poruka. Izvrsno. Evo, došli smo i do samog kraja naše konferencije o digitalnoj poljoprivredi. Hvala našim panelistima na otvorenoj raspravi i novostima koje smo doznali i publici na aktivnom sudjelovanju. Ljubazno vas molim da popunite anketu s dva pitanja koja bi trebala negdje iskočiti na vašim ekranima. Možemo zaključiti da je digitalizacija poljoprivrede tema o kojoj ćemo puno i sve češće razgovarati. Promjene se događaju brže nego ikada, a želimo li opstati, trebamo učiti gotovo svakodnevno. Pozdravljam vas iz Agrokluba koji svakodnevno traži, oblikuje i objavljuje brojne informacije te pruža stalnu podršku poljoprivrednicima i proizvođačima hrane i ruralnom prostoru u regiji. Poštovani poljoprivrednici, čitatelji i gledatelji Agrokluba, vidimo se uskoro u još jednom novom medijskom formatu. Srdačan pozdrav i doviđenja svima. Doviđenja. Svima. Hvala, doviđenja, pozdrav.